ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, evo zadnjih nekoliko dana mogli ste onako na marginama nekih važnih vijesti pročitati ili čuti kako je iz upotrebe povučen jedan udžbenik povijesti, odnosno izgubio je, dakle, maknuo je sa popisa, dakle, tih kurikuluma. Udžbenik se zove Zašto je povijest važna 4, odnosno to je udžbenik iz povijesti za gimnazijalce 4. razreda. I onda je bilo navedeno u tekstu, ono tu nešto malo slika Milka Planinc, da je bila kod Stepinca, da nije rehabilitiran, nego šta znam. Dakle, onako, to je izgledalo kao neke 2-3 slučajne greškice da su se tamo pojavile. Međutim, došao mi u ruke jedan analitički osvrt povjesničar profesora Josipa Jurčevića, gdje on studiozno analizirao, dakle, gotovo stranicu po stranicu sa cijelim nizom neistina koje ili budalaština koje se nalaze u takvom jednom materijalu, i to je zaista da se primite za glavu i ne možete vjerovati. I to nije tako samo u ovom udžbeniku i tako samo ove godine, recimo ove sezone udžbenika, nego je tome tako već zadnjih 20 godina u udžbenicima povijesti, gdje ne da se prekraja hrvatska povijest, nego to ispada kao da udžbenike hrvatske povijesti pišu Slobodan Milošević, Vojislav Šešelj, Draža Mihajlović i ne znam ko od ovih udbaških komunističkih likvidatora. Dakle, nešto jezivo, dragi prijatelji, nešto jezivo što su u potpunosti podudara sa onim što smo mi objavili u ovoj knjizi Protokoli velikosrpske ideologije u memorandumu 2, gdje se traži i nalaže da se kroz takvo jedno krivo prikazivanje povesti relativizira odgovornost za agresiju, odnosno relativizira odgovornost Srbije za agresiju na Hrvatsku, kako bi se kroz takvu jednu relativizaciju ponovo počeli pripremati neki temelji po onom modelu, znate, ko nas bre zavadi i tako dalje. Ne? Molim vas, dragi prijatelji, lajk je jako važan da kliknete, ako možete, ako ne možete, ne morate, kako bi ovo o čemu ćemo danas pričati došlo do što više ljudi, a zaista materijal je ono da se smrznete. Tako sam u naš studij pozvao autora ove analize, profesora Josipa Jurčevića. Gospodine Jurčević, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima podcasta Velebit. Dakle, šta je to? Tko to piše? Mislim, to, ja ne znam, kakvi su to povjesničari koji piše ovakve udžbenike, samo ovako uvodno, pa onda idemo stavku po stavku obići, da ljudi čuju o čemu se tu radi i kakve su to stvari navedene. Pa evo, duga je priča i drago mi je da ste me pozvali u ovu emisiju, jer ja se nadam da ćemo uspjeti objasniti cijeli dubinski problem. Nažalost, i ovom sada što se događa u javnom životu i medijima, kad se događa taj sukob, on se događa, rekao bih, na najnižoj i najnevažnijoj razini. Dakle, napada se autore koji su najmanje odgovorni ili zapravo uopće nisu odgovorni, jer autori u demokratskom društvu imaju pravo pisati što god hoće. Međutim, postupak odobravanja udžbenika i one koji propustio udžbenika, dakle, on je odgovoran. Sad, cijela ova gužva koja se je stvorila zapravo ima namjeru sakriti glavne odgovorne, a to su ministar znanosti, obrazovanja, gospodin Fuchs, i Plenković koji je njemu nadređen. Tako da je tu jedna cijela duboka priča, procedura ili postupak odobravanja udžbenika je vrlo, vrlo složen, i ja sam u ovoj analizi koja je nastala, opet je zanimljivo kako je nastala, ona je nastala lani u listopadu, znači prije 14 mjeseci, i preko jednog zajedničkog prijatelja i zato je Lučko, koji je strastveni lovac i on je blizak po toj lovačkoj priči sa Fuchsu. Ja sam napisao tu analizu i razmišljao sam na koji način je napisati. Nisam ulazio u sve pogreške kojih je toliko da bi trebalo napisati još 3 udžbenika da bi se ispravile te i faktografske, a pogotovo one interpretativne ili vrijednosne pogreške. Nego sam se uhvatio onoga što je potpuno nedvojbeno, a to je da je taj udžbenik protuzakonit, dakle protuzakonit naglašavam, jer sustav odgoja i obrazovanja je jedan od najuređenijih sustava. I u njemu, u cijeloj toj zakonskoj regulativi, kako u zakonu o osnovnoškolskom i srednješkolskom obrazovanju, pa zakonu o udžbenicima, kurikulumu, pravilnicima, rekao bih da je sve navedeno do puno detalja, dakle koje ciljeve postići, što se treba nalaziti u udžbeniku,
Dakle, treba se nalaziti istina, znanstvena, suvremena i tako dalje. Drugo, vrlo su jasno definirani odgojni etički ciljevi. I rekao bih, oni su na tragu ovoga što mi govorimo u emisiji, međutim kad usporedimo udžbenik, on je protuzakonit. Tako da sam se ja zapravo bavio prvenstveno protuzakonitošću toga udžbenika i on je ovo što ste vi, drago mi da ste prepoznali, očito i zbog knjiga koje izdajete, to je zapravo na tragu toga i tu se može vidjeti taj za hrvatsko društvo i hrvatsku državu neprijateljski kontinuitet. Dobre, koji ali, se ne događa, dakle, i nije zašto, počeo samo sada. Zašto, znači, odgovorni ljudi koji su nadležni da tako nešto puste u promet, od ministra Fuchsa pa do predsjednika, možda i neki niže pozicionirani koji se baš bave samo tim, zašto oni to rade? Koji je njihov interes, motiv? Pa oni, zapravo opet se vraćamo na onu genezu dana. Idemo prije 90. godine, dakle, raspad Jugoslavije i nastanak samostalne Hrvatske države, a i drugih država, nije odgovarao interesima koji su postali bilo gdje u svijetu, jer dobro se sjećamo da nitko od tih interesa nije podupirao raspad Jugoslavije, koja je nastala 18. kao određeni kompromis versajskog poretka. I ta stvar se pokušava vratiti, da budem jednostavan, nazad. I cijeli niz događaja, odluka, pritisaka koji su događali na Hrvatsku državu, koja je nastala zahvaljujući nevjerovatnoj, herojskoj, neočekivanoj pobjedi, dakle gotovo nemogućoj misiji da se Hrvatska tada obranila, i sve silnice već tada kad se to događa nastoje stvar vratiti nazad. Tako da kad se radi o udžbenicima, rekao bih, točno je 20 godina kada taj proces započinje u operativnom smislu i točno se zna koga vodi, a ja sam u svemu tome vrlo aktivan tih 20 godina. Ja sam 2003. za izdavačku kuću Alfa napisao udžbenik za 8. razred osnovne škole, a osnovni motiv mi je bio zapravo da svi stanovnici, građani Republike Hrvatske, svi idu u osnovnu školu i zapravo tu stiču temeljna znanja od 20. stoljeća, a poglavito zapravo svijetu u kojemu živi. Već je tada bilo nepoznavanje ili namjerno iskrivljavanje? Ne, namjere, jer od onih koji to puštaju u promet. Sve to definirano, rekao bih, a cijelu operaciju, kako za Hrvatsku ili za prostor cijele jugoistočne Europe i Balkana, kako oni kažu, vodi Solunski centar za demokraciju i pomirenje. I određen obrazac udžbenika pokušavao se nametnuti u ovih 20 godina preko toga centra koji je sada aktivan. Financiran je od nevjerojatno velikog broja institucija, od države Norveške, raznih fundacija iz SAD-a, ali najviše iz ono što mi kažemo lijevih zaklada iz Njemačke. Tako da se događaju seminari i razne druge vrste poticaja, korupcijskih zahvata itd. pritisaka na politiku, i od tada možemo pratiti, i to nije problem, preko interneta je sve dostupno ako se neko hoće pratiti, a mislim da su povjesničari tada 2004. 5. i reagirali. Sjetimo se da je 2005. veliki problem upravo na ovom tragu izazvao onaj dodatak za domovinski rat koji je napisao Tvrtko Jakovina, a danas je valjda svakome jasno, obzirom da se on za rukicu voda sa Budom Lončarom, dakle o čemu se radi, i tada je, to je zanimljivo, da vidimo kako smo skuhani kao žaba, i tada osim mene još je desetak povjesničara istaknutih sa Instituta za povijest sudjelovao u tome, imali smo simpozije, čak je izašla jedna knjiga gdje smo upozoravali, dakle, što se sve skupa događa, međutim ovih 20 godina, rekao bih, stvar je otišla u potpunu perverziju i to možemo pratiti bez obzira koja vlast bila, jedna ili druga. A zašto je to tako? Zato što je sustav odgoja i obrazovanja ključni za upravljanje sa budućnošću, i u svim sustavima, kako u komunizmu, kad se radi o Hrvatskoj ili danas, pa i u svijetu, kad se radi o sustavu obrazovanja, onda se uvijek kaže sustav odgoja i obrazovanja, jer je odgoj daleko, daleko važniji, ima trajne učinke i posljedice za razliku od znanja, koja se mijenjaju, a drugo znanje se zaboravlja, dakle novo znanje potiče staro. Tako da su iznimno važni odgojni ciljevi, to znači da se usađuju određene u formativnom razdoblju od vrtića pa do punoljetnosti, možemo reći, sustavno se kroz sustav odgoja i obrazovanja ugrađuju vrijednosna stajališta o identitetu vlastitome, dakle socijalnom, osobnom, pogledu na svijet i sve ostalo što zapravo ostaje kod ljudi ugrađeno čitav život, ti odgojni učinci.
Dobro, ali tako evo, idemo sad, idemo da je, sad po... Da je u ovom udžbeniku osnovni, osim ovoga što ste rekli, dakle da je Domovinski rat i nastanak Hrvatske države doveden do potpune perverzije, ali s druge strane... Ali čak i ranije razdoblje, nisam ali, pitan. Ali ja sam se fokusirao baš u ovoj analizi na tri stvari, to znači jugoslavensko razdoblje kojega se glorificira preko svake mjere. Ajmo krenuti od početka. Da. Dakle, komunistička partija, predratno razdoblje, komunistička partija u tom predratnom razdoblju prikazana kao jedna liberalna demokratska stranka, samostalna, formirana od cijelog niza entuzijasta, pojedinaca, intelektualaca, koji su eto željeli nakon tvrdom komunističkom kapitalističkom uređenju poboljšati život radnika, siromašnih slojeva i tako dalje. Ni riječi o kominterni, ni riječi o tome da je Stalin financirao to, ni riječi da su recimo kasnije u drugom dijelu sklopili pakt nacisti i komunisti i tako dalje. Pa ajde evo kratko dajte razložite taj prvi dio kako je savez, odnosno komunistička partija Jugoslavije prikazana do Drugog svjetskog rata. Ona i cijela Jugoslavija prikazana je u poželjnom demokratskom svjetlu, jel? A radi se o totalitarnom sustavu prema vrijednostnim stajalištima i Europske unije i svega službenim dokumentima, pravnim vrijednostima koje od Europske unije preuzela i u svoje zakone implementirala Republika Hrvatska. Tako dakle, da već na tome primjeru se može vidjeti koja struktura zapravo to radi i ona se može povezati sa komunističkim razdobljem, isto tako kao što možemo vidjeti na političkoj razini i drugim upravljačkim položajima u cijeloj strukturi Republike Hrvatske da dominira ta jugokomunistička paradigma. Tako da se prešućuju ove notorne činjenice koje ste rekli da je Komunistička partija Jugoslavije od svojega osnivanja pa do 1948. i formalno i stvarno i sadržajno i kadrovski i financijski bila tek podružnica, odnosno sekcija Komunističke internacionale. I svi čelnici, uključujući Tita, nisu na čelo te partije dovođeni nekakvim izborima unutar Komunističke partije Jugoslavije, nego su određivani, nametani direktivama iz Kominterne, odnosno Treće internacionale koja je bila potpuno u funkciji Sovjetskog saveza. Nema riječi o čistkama unutar partije? Ni slučajno. Isto tako kad se uđe Drugi svjetski rat, a pogotovo nakon Drugog svjetskog rata i onda kulminacija je kad dolazi na red nastavna jedinica prvi put, stvaranje Republike Hrvatske, koja ima 5 stranica, na prve 4 stranice nema slova o Republici Hrvatskoj, a pomagala unutra, dakle, fotografije, dakle, veliča se Milka Planinc, prije toga također Vladimir Bakarić, koji je najzaslužniji za uspostavu Republike Hrvatske, za slobodu, za demokraciju. Tek na 5. stranici u jednoj rečenici spominje se da je nakon izbora predsjednik Republike Hrvatske postao Franjo Tuđman, predsjednik Sabora Stjepan Mesić i predsjednik... Čekaj, dajmo se još malo vratiti. Da, evo, recimo, deklaracija Zamoha. Deklaracija Zamoha, to je 43. četvrta, ako se ne varam. Da, ona se tu citira su u jednom dijelu kao jedan dokument koji je nakon toga bio operativno primijenjen. Ne? U toj deklaraciji se navodi svakom građaninu zajamčena je sigurnost ličnosti i imovine, zajamčeno je pravo vlasništva, privatne inicijative gospodarskom životu, svim građanima zajamčena je sloboda vjeroispovijesti, sloboda savjesti, zajamčena je sloboda govora, zajamčena sloboda štampe, zajamčena sloboda udruživanja i tako dalje. Ne? I sad kad, mislim, poznavajući što se dogodilo nakon 45. godine, ovo ne da je smiješno, nego ovo je prst u oko, ovo je baš ono namjer, ako se to, jer to se nameće kao jedna referentna misa temeljem koje kasnije se ideološki oblikuje sustav u Jugoslaviji. Ne? Naravno, nema slova da je ta deklaracija nastala temeljem sličnog teksta Avnoja, gdje je Tito zapadnim saveznicima da bi uspio kasnije dobiti priznanje, pomoć u ratu i tako dalje, upravo isti takav ili sličan tekst, dakle ovako konotiran, uputio, gdje se jamči i privatno vlasništvo, gdje se jamči demokracija, sloboda, da će demokratski izbori odlučiti kakva će vlast biti i tako dalje. Nema ni jedne riječi o masovnim ubojstvima i odmazdama nakon Drugog svjetskog rata, odnosno ima li je nešto to stavljeno kao dio od cijelog jednog trenda koji su svi saveznici činili u to vrijeme i naravno samo prema onima koji su to zaslužili. Ništa o civilima. I još rečenica da su zarobljenici nakon Titove amnestije u kolovozu 45. pušteni doma i onda su oni pješici otišli doma. Dakle, križni put je prikazan kao povratak zarobljenika pješice doma, kući. Da, puno je. Mogli bi ovdje, barem 10 emisija bi mogli potrošiti na
To je prestrašno na takav način. Potpuno krivotvorenje osnovnih činjenica, onih jednostavnih i složenih, a pogotovo interpretacija. Dakle, jugokomunizam kao zločinački totalitarni sustav, to je vrijednostno stajalište Europske unije, pa čak i deklaracije Hrvatskog sabora iz 2006. godine, pa sam ja čak tu analizu uvrstio, te neke citate da se vidi, jer da su svi komunistički sustavi u Europi osuđeni od europskih integrativnih institucija kao totalitarni i zločinački, da su masovno kršili sva ljudska prava, da su vršili masovna pogubljenja bez suđenja sa suđenjima, masovno zatvaranja u logore, suspendirali su bilo kakva temeljne ljudske slobode i ljudska prava, znači pravo udruživanja, pravo javnog govora itd. Da, i stječe se dojem kao da je nakon te Titove, tobožnje amnestije u kolovozu 45. kao da je to bio kraj ovaj odmazde, jer nakon toga se više nije ubijalo. Da. Dakle, apologetski hvalospjevno, kao što se u Jugoslaviji pisalo od 45. nadalje, tako piše u ovome udžbeniku, s time da je on, ja sam to naveo, dakle, ispod razine historiografije jugoslavenske iz druge polovice 80. godina. I prepoznavanje, dakle, nestručnosti, dramatične nestručnosti, neznanstvenosti toga udžbenika vidi se, i to sam naveo iz popisa literature, koja je ispod, dakle, razine Jugoslavije 80. godina, ne govorim da nisu uopće uvažavali znanstvena istraživanja nakon 90. godine, brojna, koja su o puno toga što se navodi u udžbeniku vrlo jasna. Možda je zanimljivo, izdavač je Klet Profil, koji je naslijedio Profil, duga priča opet o njemu, dakle, njemački izdavač, koji je najviše zainteresiran upravo za cijelo ovo područje. I to je jedan od tradicionalnih njemačkih germanskih interesa od 1870. kad se Njemačka ujedinila i htjela novu podjelu svijeta, tada je ključno bilo kontrolirati prostor od Njemačke do Iraka, Irana, pa je ta bagdadska željeznica simbolični ovaj način toga, tako da je zanimljivo da, što nisam u analizi ulazio u to, jer sam se baš fokusirao na ove tri teme koje su nama najvažnije, ali primjerice, kad se govori o nacionalsocijalizmu u Njemačkoj, prešućuje se rasizam. Ali kad se govori o NDH, onda se spuni pravo, navodi rasni zakon i slično. Jer naravno tu udžbeniku se, dakle, zbog nekakvih njemačkih interesa, ajmo reći, dakle, govori se o totalitarizmima, fašizmu, nacionalsocijalizmu i osnovna diferencija specifika u ideološkom smislu je upravo ta, jer fašizam se nije teoretski idejno temeljio na rasizmu, a nacizam jeste. Ajmo dalje s biserima, jer to je predivno. potrošit ćemo nekoliko emisija. Ali mislim, ovo je genijalno, znači, dragi prijatelji, križni put nije bio, dakle, ono što se misli križni put, nego to su jednostavno trebalo ljudima pješice da se vrate doma. Evo, tak je to u udžbeniku opisano, znači, ljudi su se vraćali pješice, znate, nije bilo autobusa, vlaka, pa su eto morali pješice. I to je to zapravo, a ne križni put da su i tamo sustavno likvidirali, mlatili i tako dalje. Ali evo, recimo, o političkim strankama. Znači, HSS kao najjača politička stranka iz vremena Kraljevine Jugoslavije piše u tom kako je uloga te stranke splasnula zbog nekakvih unutarnjih raslojavanja. S druge strane, Narodna fronta, znači komunistička partija, je okupljala napredne, lijeve, liberalne opcije s Titom na čelu, dakle, i koja je uživala najveću potporu javnosti. A HSS je bio, znate, ono, već nešto kao pase, nešto što je bilo što više nije bilo u trendu tog vremena. Ne, to je, recimo, interpretacija uoči izbora 46. ako se ne varam. Ne. Da, sve je tako. Kad se radi o jugoslavenskom razdoblju, komunističkoj partiji Jugoslavije, sve apologetski hvalospjevno kao u najmračnija jugoslavenska vremena, gdje je cijela znanost, obrazovanje bilo zapravo u funkciji apologije jugokomunističkog zločinačkog sustava. Da, hoćemo dalje. Onda radne akcije. Dakle, svi su pošteni, napredni, mladi i ljudi su išli na radne akcije, osim pripadnici nekakve građanske buržoazije koji su bili neprijateljski usmjereni protiv režima, osobito ovi u Zagrebu, i oni nisu htjeli ići na radne akcije. To je tako prikazano. Dakle, nema ni govora o tome šta je značilo ne ići na radne akcije, kakve su bile posljedice. Ne? Onda kad je bio onaj sukob Tita i Staljina, dakle, sa Kominternom 1948. godine, to je navedeno kako je Tito pružio otpor Staljinu i tu je dobio veliku podršku građana Jugoslavije i naravno zadobio je poštivanje stranih državnika, međunarodne javnosti i tako dalje. Ni govora nema o stvarnoj suštini. Nije stvarno i suštini, niti notornoj stvari da, dakle, tada rezolucijom nije
Dakle, rezolucija nije upućena protiv KPJ-u, nego je ta rezolucija upućena članovima KPJ-u da smijene Tita i još 4-5 ostalih koji su izdali međunarodni radnički pokret. Dakle, to je bila osnova, osnova rezolucije i to je čak u vrijeme Jugoslavije sa cijela korespondencija objavljena. A Tito je zapravo između sebe i Staljina stavio cijelu Jugoslaviju, ne da ga brani. To je da ne govorimo o uzrocima sukoba vezano za Grčku, vezano za opće događanje u jugoistočnoj Europi. Onda Vladimir Bakarić je kao jedan od najzasluženijih političara u Hrvatskoj i zasluženi za postizanje samostalnosti u Hrvatskoj. Ni riječi o tome da je on za 71. godine pretrčao na stranu Tita. Da, pročitajte još nastavak. Karađorđevu. Dakle, evo da vidim, jesam li to povezano. Nisam stavio, dakle, izvukao sam samo taj dio. Ne, ti, dalje imamo ovo da je Tito omogućio liberalizaciju, demokratizaciju. Ne, za Bakarića, dakle, da je on, da, jedan, on je jedan od najzaslužnijih za samostalnu Hrvatsku. Za samostalnu Hrvatsku, da, to je, da. Dakle, nema ni riječi da je on zapravo pokopao Proljeća, recimo, da je on tada stao uz... Da, i kad se radi o Proljeću i tako dalje. Da je stao uz Proljećare, vjerojatno bi drugačije... I onda se dolazi, nakon svega toga, tih golemih hvalospjeva, kako udžbenik ide, naravno, kronološki, dolazi ta nastavna jedinica stvaranja Republike Hrvatske. Dakle, i ima 5 stranica, dakle, na 4 stranice nastavlja se taj hvalospjev o velikim reformama Ante Markovića, Milke Planinc, sa glorifikacijama i tako dalje, nigdje se ne spominje. Dakle, kako se raspala Juga, zašto se raspala i tako, i tako dalje. E sad, možda je HDZ-ovcima zanimljivo, ima nekih, nazovimo, sintetičkih članaka gdje se govori o gospodarskom razvoju ili nekakvoj malo dužoj, široj perspektivi i onda se opet hvali Jugoslavija, čak i prva, a pogotovo druga, i onda ide rečenica i tada je na vlast došao HDZ. I tada ide da je zapravo cijeli kriminal pretvorbeni, pljačkaški, nedemokratski, asocijalni, došao je HDZ. Dakle, zanimljivo je, znate, dakle, hvalospjev Anti Marković. Ok, Anti Marković ima određene kompetencije tamo, ne znam, kad je bio predsjednik vlade Hrvatske 72. nešto uspjeh kratko je bio i možda onaj program stabilizacije pokušane. Ali Milka Planinc, ja ne znam, mislim, ja se sjećam za vrijeme Milke Planinc, bile su sve moguće redukcije, restrikcije. Ona je zloglasna još... Nije kompetentna bila. Ona je zloglasna još od Drugog svjetskog rata. Dakle, ona je bila politički komesar koja je, ona i Janka Berus, koji su inače predloženi za ulice u Zagrebu, su dvije, dakle, pripadaju među vrh najzloglasnijih žena uopće u hrvatskoj i jugoslavenskoj povijesti. Dakle, one su bile likvidatorice nepoželjnih osoba u KPJ-u, u partizanima i slično, a da ne govorim odgovornost za mnoge zločine od Širokog Brijega nadalje, gdje je Milka Planinc imala ključnu ulogu. Da, recimo, nema ni jedne, dakle, govori se o tome... I drugo, da... ona se naravno digla na slomu Hrvatskog proljeća, prema tome i tada, jel, unutar tom pokušaju da se popravi položaj Hrvatske unutar komunističke Jugoslavije, ona je, dakle, bila na upravo suprotnoj strani Savki, Tripalu i Proljeća. Onda kad se završava dio Titu, govori se i kako su... Ništa od ovoga, dakle, od te njene negativne uloge i u Proljeću i u Drugom svjetskom ratu nema ni spomena. O Titu, ne? Dakle, pri kraju kada se govori o tome kako je on uživao veliki autoritet, ali da ima veliku potporu umjetnika, intelektualaca koji su nastojali zadobiti njegovu naklonost. Dakle, nema riječi o tome što je značilo odbiti Tita, kakve bi bile posljedice, ne? Tu se, dakle, stvara da je on bio ljubičica bijela, cijeloga, svih naroda i narodnosti, ne? I, ali isto tako nema ni riječi da je uvršten među 10 najvećih zločinaca svijeta, jel, po kriterijima nekih vodećih svjetskih medija. Ne medija, nego američkih uglednih, dakle, knjiga američkog uglednog povjesničara i njemačkog. Na nizu se učilišta su predavali i u Americi i u Njemačkoj i to je bilo znanstveno istraživanje gdje se pri kraju stoljeća, koje je bilo najstrašnije u cijeloj svjetskoj povijesti, napravila ta rang lista 10 mega ubojica u 20. stoljeću, gdje je Tito iz jedne male, po broju stanovnika i površini zemlje, uspio biti čak među prvi 10. Ja. Ali evo, 4 stranice udžbenika dobija prostor fotografija Milke Planinc, kao nekakva hrvatska ili jugoslavenska željezna lady, jel? Aluzija na Margaret Thatcher. Onda preslik naslovnice o tome gdje je od smrti Tita i fotografija Slobodana Miloševića kada je bilo ono 600 godina kosovske bitke obilježavanja, dakle, o svemu ima, a nema ništa o procesu kada počinje stvaranje Republike Hrvatske, uvođenje više stranačka, stvaranje stranaka. Da vidimo to izjednačavanje krivnje, dakle, u tom upravo nastavnoj jedinici o stvaranju Republike Hrvatske,
na ove prve četiri stranice dosta se citira ili prepričava memorandum i uopće učenik koji o tome ništa ne zna, nema kritičkog pristupa prema tome, nego se zapravo izgleda sve što je navođeno o ugroženosti Srba i tako dalje u Jugoslaviji i slično, da je to bilo objektivno i realno. Evo imam citat, dakle, autor iz uzbenika. Autor memoranduma i njima bliski intelektualci smatra, dakle, memorandum 1, koji je bio generator svih ratova u Jugoslaviji, gdje je ono potpuno iskrivljena bila prikazana uloga i pozicija Srba i Srbije u Jugoslaviji, objašnjenje ovako. Dakle, autori memoranduma 1, SANU, i njima bliski intelektualci smatrali su da je Srbija razbijena na tri dijela, te da je treba integrirati. Da svi drugi narodi Jugoslavije ostvarili su uspostavu svojih nacionalnih država, te i da je to pravo uskraćeno jedino srpskom narodu. I kaže da su time ugrozili interese srpskog naroda u Jugoslaviji, te ga doveli u neravnopravni položaj u odnosu na Hrvate i druge. Dakle, u potpunosti je prepisano iz memoranduma 1 one ključne sporne rečenice koje su potpalile vatru sukoba. I time se naravno djeci koja o tome ništa ne znaju iz iskustva sugerira da je to bilo sve opravdano. Ja mislim, dobro, imaju li onda tu, može li se tu govoriti o peru nekakvih srpskih, ne znam, obavještajnih, intelektualnih, političkih autoriteta koji, dakle, jer tu se vidi da je to proizvodnja srpskog sveta, ne, dakle, kroz ovakve interpretacije. Više puta smo i u vašoj emisiji, barem ja naglašavao da simbolički, medijski, da ne ulazimo sad u velike analitike, a mislim da je većinu gledateljstva jasno što je Orjuna i što je četništvo, da Orjuna i četništvo nikada nije bilo organizacijski tako jako i rasprostranjeno u institucijama na području Hrvatske kao danas u Republici Hrvatskoj. Mislim da, tako da, evo, na taj način svakom će biti razumljivo zapravo koje pozadine stoji iza ovoga. Ali iza toga stoje naravno i određeni izvan hrvatski globalistički interesi, obzirom na ove solunske udžbenike, ovaj centar za demokraciju i pomirenje u Solunu koji vodi cijelu operaciju sa udžbenicima i nameće bilo koje vlasti u Hrvatskoj, a Cipar je recimo i druge nekakve države na Balkanu, jugoistočnoj Europi su to odbile i tamo pogotovo u tim nekakvim temama koje su cjelovite za cijelu jugoistočnu Europu, to su čiste nebuloze. Kad se radi o nekakvim sintetičkim stajalištima, interpretacijama. Onda kad se otvara Tuđmanovo razdoblje, njega se prikazuje kao nekog nespretnog govornika koji u govorima veličava NDH. Zanimljivo je to. Poistovjetio je Hrvatsku sa NDH i tim je zapravo pobudio nekakav strah kod Srba ili drugih koji žive u Hrvatskoj, što je onda bio uzrok njihove agresije na Hrvatsku. Osnovna propagandna teza Slobodana Miloševića bila je ustašizacija Hrvatske, pogotovo demokratske Hrvatske, i danas ako pratimo što se događa sa daljnjim memorandumima, ako pratimo medije, a ja to pratim i javni život u Srbiji, ponovno je pressing jednak u Srbiji kao i u Hrvatskoj sinhronizirano upravo na toj ustašizaciji Hrvatske. Ne samo na temi udžbenika, nego na cjelokupnog kulturnog javnog života. Da, nigdje nema tome da je Srbija bila agresor, da je cilj bio stvaranje velike Srbije, ne, da nema činjenice da je ona operativno pripremala to, dakle, kroz one neke reforme JNA, kroz nekako postavljanje vodećih kadra u JNA, u generalštabu, dakle, ljudi koji su bili skloni prihvatiti Miloševićeve ideje, dakle, o tome ni slova, ne. I recimo zanimljivo isto tako da ima ne znam koliko slika Josipa Broza Tita, u knjizi ima slika portret Milke Planinc, Markovića, Bakarića i tako dalje, ali nigdje u knjizi nema portreta Franje Tuđmana. Da. Niti nekog drugog predsjednika nakon Franje Tuđmana, niti nekakvog državnog dužnosnika iz Republike Hrvatske. I onda izbjegava se, dakle, odgovornost o srpskoj okupaciji, etničkoj čišćenju, nema, dakle, građani Republike, nema onda, ne može se razumjeti tko je ratovao protiv koga, jer navodi se građani Republike Hrvatske izborili su samostalno svoje države u obrambenom i oslobodilačkom ratu. Ne? Dakle, građani su valjda ratovali protiv rata, ne, to tako izgleda, ne. A kad se govori o pobuni srpskoj tamo u Kninu 17. kolovoza 91. govori se kako su oni kamenjem, balvanima i drugim zapravo zapriječili ceste, a kasnije da im je stanica javne sigurnosti podijelila oružje. Dakle, to sad izgleda ono gotovo pa legitimno, ne, s obzirom na Tuđmanove govore i tako dalje što je bilo izrečeno, ne, to. Sugerira se sve što se odnosi na Republiku Hrvatsku, da je ona negativna u najcrnjem smislu, a prikriva se srbijanska oružana agresija i glorificira se apologetski po
najcrnijem jugokomunističkom vremenu jugokomunistički sustav, njegovi predstavnici i slično. Tako da, da se zapravo iz cijelog udžbenika stječe utisak da je eto, Domovinski rat i Republika Hrvatska određeni eksces u kontinuitetu jugoslavenskog komunističkog bratstva jedinstva i da bi zapravo to trebalo sve vratiti nazad. Da, i onda recimo čim se 150 stratišta, masovnih stratišta iz Domovinskog rata nisu spomenuta, dakle gdje su srpske vojne, paravojne i JNA formacije puno likvidirale, je toga, je ali se spominju zločini hrvatske vojske, ne, i to recimo ide premda se naglašavalo pozivanje na mirno rješavanje sukoba, potezi dijela hrvatskih političara i lokalnih vlada pridonosili su zaoštravanju situacije. I onda se sad navode oni neki slučaje tamo od Gospić ili ovako, ne, zločini nakon Oluje. Citira se dokumenta, citira se onaj na Haškom sudu demantirani izvještaj zločini nakon Oluje, gdje se, ne znam, 600-700, što je kasnije na sudu u Hagu prikazano kao dokazano da je krivotvorina. Ne? Naglašavam, ponavljam, cijela neznanstvenost, neutemeljenost, krivotvornost udžbenika može se prepoznati iz, jer oni navode u udžbeniku što su koristili kao izvor literaturu. Prema tome, dosta se koristi upravo što ste naveli dokumenta, uključujući dokument koji je odbacio Haški sud, koji ga najprije prihvatio, onda su išli malo gledati i vidjeli su da to nema nikakve osnove. Ništa o Vukovaru, ništa o Srebrenici, ništa o Škabrnji, dakle o strašnim pokoljima koji su se dogodili, o tome ni slova. Dakle, naši mladi koji će stasati ako u kućnom odgoju neće dobiti jednu, kako bi rekli, odgovarajuću recenziju toga što nauče, mi ćemo zbilja imati vrlo neobične ljude kroz 10-15 godina koji će onda početi preuzimati upravljanje ovom državom. Ne, ne, problem je što cijeli proces i ove udžbeničke produkcije, a onda znači i školskog sustava koji je ključni za odgoj i obrazovanje mladih naraštaja, da sve ostalo što se institucijski događa u Hrvatskoj, od pravosuđa koje mitska mjesta hrvatske obrane kompromitira sudskim, montiranim sudskim procesima, iz cijelog narativa koji možemo čuti iz vladajuće političke strukture, a da ne govorimo o produkciji pod Ministarstvom kulture koja je u cijelosti prosrbijanska, naglašeno prosrbijanska, od koprodukcija do blaćenja Hrvatske u svakom smislu, a simbolički je to najjasnije kroz film 15 minuta masakru u Dvoru, gdje je ključni svjedok protiv jednog od najstrašnijih zločina, gdje uopće nije bilo hrvatske vojske, ali se to pripisuje u tom filmu hrvatskoj vojsci. Glavni svjedok je, kad se radi o film 2015. već ostarjeli osuđeni ratni zločinac general Mile, srbijanski general Mile Novaković. I taj film naravno i dan danas kruži diljem svijeta, gleda se, obilazi festivale i protiv toga hrvatska država ništa ne poduzima. Poduzima, kako ne, evo, ministar Fuchs je onda dozvolio da ovakav jedan udžbenik zaživi u stvarnosti. Tu je možda je zanimljivo gledateljima, jer dosta je sad tih faktografskih, u javnosti se pojavilo, faktografskih pogrešaka, neistina. Ima ih u izobilju. Zaslužili su da ih ljudi čuje o čemu se radi. Evo mogu jedan, recimo srpski logori u Srbiji, znači pad Vukovara, odlaze zarobljenici tamo, torture, ubijanja, mučenja, ne? A to je navedeno u udžbeniku kako su branitelji bili, prošli torturu ispitivanja od oficira Jugoslavije. Ne? Dakle, nema veze dakle, da je to već srpska vojska, da se to događa u Srbiji, da, i uopće o strahotama koji su tamo prošli, ni slova. Recimo, niti se navodi ta zanimljiva mimikrija da je Srbija u tom svom cijelom planu koji je osmislio memorandum, da je tri puta mijenjala ime svoje države. Dakle, najprije Savezna Republika Jugoslavija, zatim Srbija i Crna Gora i na koncu Srbija. Da. Onda djeci recimo, ne? Dakle, ima poglavlje o Aleksandri Zec, ne? Ali ni slova o 402 djece recimo koje su u hrvatskom narodu stradali od strane srpskog agresora, ne? O tome ni slova. Ne? Da, ja sam zaključio u nekoliko točaka sve to skupa, dakle da se neobjektivno, neznanstveno, protivno zakonu, zakonima, što znači nekoliko zakona, pravilni kurikulum, koji definiraju koje se vrijednosti trebaju, pa tu je navođeno i da jedna od vrijednosti je domoljublje, nacionalni identitet, hrvatski, naravno pored ljudskih prava, demokracije i slično, dakle i to je protuzakonito i onda naravno da su učinci
i tog udžbenika i onih koji odgajaju na temelju tog udžbenika su dakle razorni u smislu odgojno-obrazovnih ciljeva koji su definirani u zakonu, dakle u cijeloj toj zakonskoj regulativi su definirani sukladno evropskim načelima, vrijednostima koje su ugrađene i u cijelu Hrvatsku zapravo društveni život formalno pravno. I tu zapravo dolazimo do ključnog da je Ministarstvo znanosti između ostaloga, s jedne strane imamo zakone koji su rekao bih potpuno u redu i sukladni nekakvoj evropskoj pravnoj i vrijednosnoj stečevini, međutim praksa je potpuno voluntaristička, znači koruptivna i tu se radi zapravo o sustavnoj političkoj korupciji. Možemo vidjeti u drugim vidovima hrvatskog života da zakoni jasno reguliraju što su kaznena djela, USKOK, pogotovo organizirani kriminal, ali kao što vidimo iz dana u dan goleme afere od milijarde, stotina, desetaka milijuna se ponavljaju, međutim ništa od toga nema u smislu da se obračunava sa korupcijom u praktičnom smislu. A zapravo najvažnije ministarstvo je Ministarstvo znanosti, jer ono bi trebalo, budući su tamo intelektualci koji razumiju što je sustavna politička korupcija, što je državna uprava, na koji se način rješavaju određeni društveni problemi, na koji način se postižu kvalitetni odgojno obrazovni ciljevi i tako dalje, kakva bi trebala biti zapravo hrvatska država. I taj sustav je korumpiran ne samo preko ovog udžbenika, nego isto tako Zagrebačko sveučilište cijelo poduzelo je cijelu kampanju kad je isti ministar Fuchs prije godinu i nešto donio tri zakona kojima se zapravo suspendira autonomija sveučilišta koja je postojala čak i u vrijeme druge Jugoslavije i sve se stavlja pod koruptivni nadzor politike. Pa to me podsjeća recimo na jednu... I ta akcija cijelog sveučilišta je bila uzaludna, o tome postoji jedna debela knjiga od 700 stranica, postoji nekoliko portala koji su tu svrhu napravljeni u vrijeme mandata bivšeg rektora Borasa i prorektora Čovića. Dakle, to je bila jedna velika, velika akcija cijelog Zagrebačkog sveučilišta, još dijelova i Riječkog i Splitskog sveučilišta, međutim ništa od toga. I vezano za udžbenik mogli bi povući tu neku usporedbu. Radi se o kurikulumu iz 2019. godine, koji su u suradnji donijeli i bivša ministrica Divjak i sadašnji ministar Fuchs, koji u vrijeme kad je bila Divjakica bio glavni savjetnik upravo za taj kurikulum Andreja Plenkovića, koji naravno konačni potpis stvarni zapravo stavlja na sve što se događa u Hrvatskoj i on je apsolutni gospodar Hrvatske preko ovih poslušnika, a koji su opet toliko korumpirani da moraju slušati i tako dalje. Dakle, taj kurikulum je bio donesen na tako katastrofalan strukovni način da su odsjeci za povijest, znači povjesničari bez obzira na razlike, sva tri sveučilišta ključna i najveća u Hrvatskoj, to znači i povjesničari Zagrebačkog sveučilišta, mislim da znademo strukturu, Zadarsko koje ima hrvatski orijentaciju, imamo tako reći, i Splitsko, svi su tražili dakle, da se taj kurikulum stavi izvan snage zbog stručnih razloga. Međutim, naravno, na to se nije moglo utjecati. Da, ovo mi sad strašno podsjeća. Tako da, gledajući da to, možemo vidjeti da nema ni D od demokracije u Hrvatskoj. Da, strašno podsjeća na jednu scenu iz negdje sredine 30. godina, opisana u ovoj knjizi Hrvatska na učilištu Rudolfa Horvata, kada je ondašnji ministar, to je negdje 1930. ne znam, druge, treće, ondašnji ministar prosvjete i bogoštovlja, čini mi se to tako nešto zvalo, jednim potezom pera smijenio 360 nastavnika hrvatskog jezika i povijesti na prostoru hrvatskih Banovina, to je dakle bilo rascjepkano na neke druge prostorne jedinice, gdje su oni bili prisilno umirovljeni i na njihovo mjesto su u hrvatske srednje škole dovedeni ljudi iz Srbije koji su predavali hrvatski jezik i povijest hrvatskim učenicima. E sad, je li moguće da će nam se na neki način povijest ponoviti, da ćemo možda za 2-3 godine doživjeti takav slijed događaj kao što je Horvat u ovoj knjizi opisao? Da, možda da, dakle, na temelju toga svega naglasimo zašto je povijest važna. Kao što kaže naslov ove knjige, s jedne strane ona je važna da bismo znali tko smo i što smo, u bilo kojem smislu, od osobne razine identitetske do zavičajne, lokalne, opće ljudske, preko nacionalne ili nekakve drugačije, regionalne i tako dalje. Dakle, da bismo uopće znali tko smo i što smo,
Tome nas uči povijest, to je jedna dimenzija. A druga dimenzija je zapravo, što je neko opće racionalno znanje, da ne bismo ponavljali greške iz povijesti. Bilo koje povijesno iskustvo iz osobnog života kad se radi o nekakvom običnom poslu ili kad se radi o bilo čemu složenijem, a pogotovo kad se radi o jednoj iznimno složenoj zajednici kao što su nacionalne države, a pogotovo obzirom na hrvatsko teško, tragično iskustvo, mi smo toliki ponavljači u zadnjih 150 godina koje ja osobno istražujem, ali na temelju literature koja je zatajena Hrvatskoj, cijela naša povijest, zapravo moglo bi se reći da je fotokopija fotokopije ponavljanja svih tragedija i pogrešaka u smislu donošenja odluka. Tako da, ako uđemo, da ne idem dalje od svog istraživačkog područja, uđemo u drugu polovicu 19. stoljeća, sve katastrofalne odluke po Hrvatsku u ono nagodbenjačko razdoblje krajem 1860. godina, nakon Austro-Ugarske nagodbe i Hrvatsko-Ugarska nagodba i tako dalje, pa onda ona riječka krpica, da sad ne ulazimo što ona sve znači, sve odluke katastrofalne po Hrvatsku donošene su u Hrvatskome saboru. Jednako kao i danas, sa dizanjem ruku, jer su u saboru tada kao i danas bili ili nedorasli ljudi, ali u svakom slučaju ili agenti ili interesne skupine klijentelističke koje su zastupale izvan hrvatske interese. I opće je poznato isto jedno sociološko pravilo da vlast, uključujući ovu u Hrvatskoj, ali nažalost i u većini hrvatske povijesti, pogotovo kad se radi o ključnim stvarima, ukoliko nemaju, ne služe interesima matične zajednice koju predstavljaju i kojom vladaju, onda primjenjuju dva sredstva. Jedno je povećavanje represije, o čemu možemo svjedočiti danas kad gledamo dakle, o slobodi govora u Hrvatskoj, koliko se priprema barijera, jel, da ne bismo čak smjeli ni govoriti ono što smo htjeli čak u Jugoslaviji govoriti. I do svih drugih razina, dakle jedno je povećavanje represije u svakom pogledu, uključujući i ovo proglašavanje ekstremistima nekoga ko bilo što kaže u Saboru što se ne sviđa, a da ne govorim o običnom životu i slično. Dakle, povećavanje represije u svakom smislu, od ove intelektualno-komunikacijske do fizičke, na koju će se ići sve više, i drugo je oslanjanje na strane centre moći. I to se sve događa u Hrvatskoj kad gledamo osobno ključnog Alibabu, jel, sa svim ovim razbojnicima, 30 ih je smijenjeno, a koliko će još biti, tako da će možda do kraja mandata biti onaj idealni broj, jel, Alibaba je 40 razbojnika, tako da je to vrlo usporedivo, jel, do toga da većina njih je smijenjena da bi se zaštitila ključna osoba, jel, on o tome ništa ne zna. Ministra Filipovića je smijenio zbog pogrešnog kadroviranja, zbog njegovog savjetnika Lovrinčevića, a ne pitamo se ko je doveo Filipovića i ostalih 29 ministara. Dakle, tu možemo vidjeti što čeka Hrvatsku ukoliko se ne dogode u narednom izbornom ciklusu dubinske promjene u Hrvatskoj, a to je u rukama hrvatskih građana. U tom smislu je važno ovo, ključno, dakle, za hrvatsku budućnost, jest upravo Ministarstvo obrazovanja, samo taj dio, jer to ministarstvo odlučuje kakav će emotivni, vrijednosni odnos imati stanovnici Hrvatske, tako ću reći, oni koji žive u Hrvatskoj, o Hrvatskoj, i kakva će, ne samo znanja, nego dakle kakav će imati emotivni vrijednosni odnos, i kao što vidimo iz ovog udžbenika, to je potpuna perverzija kad se radi o odnosu prema Republici Hrvatskoj, prema demokraciji, prema Domovinskom ratu na kojem je nastala ova država. I ta destrukcija je otišla najdalje u tom smislu, i to je cijela strategija ovih solunskih udžbenika i ovog solunskog centra, jer se vidi da zapravo one koji su sudjelovali u ratu na bilo koji način, od onih koji su pucali u ratu i branili Hrvatsku, do onih koji su jedanput bili u skloništu, to je najsnažniji događaj, to se ne može kod njih promijeniti ni u vrijednosnom ni u spoznajnom smislu. Međutim, zbog toga su ove krivotvorine, sve koje slušamo i gledamo i od pravosuđa, udžbenika i najdalje, najviše su usmjerene na mlađe naraštaje koji nemaju nikakva iskustva, ne sjećaju se toga, znači klinci koji to uče, rođeni su nakon 2000. godine, ali već i prije, oni koji su rođeni recimo krajem 80. nemaju jasnu osobnu sliku što se događalo. Tako da, kakva će biti hrvatska budućnost, koliko će biti snažni socijalna solidarnost unutar Hrvatske itd., kakva će Hrvatska biti u smislu zajednice, to nas uče zapravo i odgajaju ovi udžbenici. To znači sve što je Hrvatsko, sve što je demokratsko ne valja, ali najvažnija činjenica ove moje analize, koja se prešućuje naravno u javnosti, u ovoj utakmici koja je
zapravo rekao bih izvučena uoči izbora i to je mislim najvažnija poruka bi barem po mom mišljenju ove emisije trebala biti, jer naglašavam, ja sam ovo je ministru Fuksu, radi se o jednoj vrlo, vrlo stručnoj, bez ulaženja puno, ovo što smo god naveli, to sam samo za ilustraciju naveo, ali težište je u prvom dijelu na zakonskoj regulativi, gdje ja citiram točno i zakon o odgojnom obrazovanju, zakon o udžbenicima, zatim kurikulum, gdje je sve sjajno definirano. Kakvi bi trebali biti učenici, koji ciljevi, dakle sve potpuno razaralački postavljeno u odgojnom i obrazovnom smislu. Međutim, nikakve reakcije nije bilo. Iza toga sam imao jednu emisiju trećeg, znači prije 10 mjeseci, kod gospodina Dujmovića, gdje smo upravo prikazivali ove slike, neke koji ste naveli, Bakarića, pa i nekoliko slučajeva smo naveli. Iza toga je to gospodin Dujmović uvrstio u svoju knjigu koja nastaje na temelju emisija i to je udarno prvo poglavlje i ta knjiga je već doživjela 50-ak predstavljanja, znači osim onoga što je nekoliko desetaka tisuća gledalo na YouTube-u, ne znam koliko uživo, i 50-ak predstavljanja, očito se ministar Fuchs i njegova struktura pobojala da će ovo biti jedna od iznimno važnih tema u sljedećem izbornom ciklusu i najedanput je u javni prostor pripustio kontrolirane aktere, koliko je tu ko ne upućena, koliko je neko izravno zainteresiran za to. To je druga stvar i taj udžbenik je povučen, ali cijeli fokus javne rasprave svodi se zapravo neopravdanim napadima na autore, jer naglašavam, u demokratskom društvu autori imaju pravo pisati što god hoće doslovno, uključujući i ovo. Međutim, postupak odobravanja udžbenika najstrože je propisan do zadnje razine, dakle tu postoje stručna povjerenstva, postoji kurikulum kojem je za svaku nastavnu jedinicu ili cjelinu navedeno, dakle kakvi trebaju biti odgojni i edukativni, dakle obrazovni učinci, sve je to, dakle sve skupa protuzakonito, na to već 14 mjeseci prije, evo, osim ovih 10-ak dana, ministar i cijela njegova struktura nije reagirala, ali očito da sada cijeli fokus se svodi na sve žešći sukob te dvije skupine koje su sada jedna od drugoj vrlo dobro istražuju i otkrivaju da se radi zapravo o klijentelističkim skupinama koje su zainteresirane financijski na druge načine. A ja bih čak opravdao ovu trojicu autora, jer zapravo radi se o mlađim ljudima koji su već u svojoj osnovnoj školi imali prigodu jedino čuti ovo što su čuli i onda su se naravno... Zapravo recikliraju svoje. Zapravo, oni ni u osnovnoj, ni u srednjoj školi u Hrvatskoj, a pogotovo na fakultetu nisu imali prigode čuti istinu koja je utemeljena na činjenicama, dakle na znanstvenim standardima, jer radi se o širem projektu, ja sam to nekada zvao Haška mreža, to znači i suđenja u Hagu i sve što se događa u Hrvatskoj, nažalost je manipulirano u ovom smislu, kako smo rekli na početku emisije. I sad je ključno ovo što se sada izvuklo, da bi gospodin Fuchs, koji je do grla u korupciji i u drugim područjima, i obiteljskoj i drugoj, što bi mogla biti ovaj kod vas posebna emisija gdje bi mogli doći ljudi koji su to detaljno istražili. Dakle, osnovna svrha je da se može reći, eto, da je jedan protuhrvatski udžbenik ovaj povučen, to bi kao trebao biti ovaj izborni plus i zato se usmjerava fokus na autore koji su najmanje odgovorni ili gotovo uopće nisu odgovorni, nego zapravo ministar određuje i stručno povjerenstvo, ministar potpisuje i pravilnik i kurikulum, dakle sigurno ga dobro zna. Ministar je sudjelovao u kreaciji kurikuluma i u vrijeme ministrice Divjak i dakle ima vrlo moćnu poziciju i savjetnik gospodina Plenković, pa čak bio i nekakav nadzornik te skupine koja je radila kurikulum kada je bila i ministrica Divjak. I tek sada pred izbore povlači se udžbenik i napadaju se autori, da bi se prikrilo zapravo da ovo nije iznimka, nego se radi o strukturi koja već 20 godina operativno proizvodi krivotvorenu povijest iz raznih interesa geopolitičkih, gospodarskih, moćnih država u Europi, svijetu, globalističkih korporacija itd. Tako da, kad se radi o uopće udžbenicima i uopće kako predavati povijest, o tome postoji velika dvojba i u Europskoj uniji i u svijetu. I o tome ima pojedinih autora i hrvatskih koji su pisali u znanstvenim časopisima o tome, ali to nema nikakvog učinka i odjeka. I kad se uđe u to, dakle u tu raspravu od Amerike pa nadalje, tom problemu se ozbiljno pristupa i tri su, rekao bih, tipa opravdano naglašena
kako predavati povijest. Jedan je ovaj nacionalni, gdje je u fokusu, dakle, preko nacionalne povijesti, što je potpuno razumljivo, to je tradicionalni način, da je tako najjednostavnije zapravo podučavati povijest u sustavu odgoja i obrazovanja, gdje prenosite određena znanja o matičnome društvu i onda naravno kako to funkcionira u svijetu povezano s time. Drugi na koji se pozivaju autori, a koji je netočan, dakle krivo su ga primijenili, to je ta nekakva multiperspektivnost, gdje se zapravo daju određeni sadržaj djeci i sad bi djeca trebala biti toliko educirana, imati metodološko i drugačije školovanje, da bi oni trebali prosuđivati o tome, o povijesnim procesima, o povijesnim događajima, za što ni po svome uzrastu, i to bi vjerojatno trebali se više time baviti psiholozi i pedagozi, a da ne govorim da nemaju određena predznanja kako metodološka, isto tako niti oni znaju, dakle, što to znači selekcija dokumenta. Evo tu jedno od obrazloženja koje je branilo. E, sad, dakle, ne, to hoću naglasiti. To hoću naglasiti. Oba, kaže, ova, pluralizam oba, pogleda na povijesne kontroverze, da. Kaže i da pluralizam takve pogleda na povijesne kontroverze nije protivan povijesnoj znanosti, nego i demokratskom. Kako može biti pluralizam kad su u pitanju činjenice? Ne? Kakav je to pluralizam činjenica? Povijest je temeljena, dakle, činjenicama. Ne, kod nas se udomačilo isto jedna, prvo što se kaže povijest nije važna, to znači ne moramo znati ni ko smo, ni što smo, niti trebamo učiti na pogreškama koje su se događale, a osnovno je pravilo da se najviše zapravo uči na pogreškama i najgore je učiti na vlastitim iskustvama i ponavljati pogreške, jer puno bolje u bilo čemu, u običnom nekakvom poslu, obrtu, znanosti, ili bilo čemu što radi čovjek pojedinac ili obitelj ili zavičaj ili ne znam, čovječanstvo, jako je korisno učiti na pogrešnim odlukama. Jer, to je smisao zapravo, obrazovanja. To je i to je smisao i zapravo to je kauzalnost, dakle diakronija, da kroz vrijeme sve što se, zapravo sve što danas imamo, rezultat je povijest. Ja? Ej, da ne bismo imali takvu budućnost koja je takva ili još gora, obzirom na tehnologiju, atomsku, ovu, onu, razornost oružja, sve pogrešne odluke koje su donošene u povijesti na razini Europe ili najmoćnijih država, bit će puno katastrofalnije nego što su bile u dva svjetska rata. Dakle, s jedne strane se sugerira pustimo povijest, jer bavimo se budućnošću, to znači neko ko želi manipulirati, onemogućiti demokraciju, jer demokracija podrazumijeva da oni koji sudjeluju u demokratskom procesu, a to su svi ljudi sa pravom glasa, oni zapravo trebaju znati o čemu odlučuju. Dakle, bilo bi krajnje štetno, da ne kažem besmisleno, da nas dvojica budemo u nekom medicinskom konziliju koji će odlučivati kako i na koji način i da li operirati nekog čovjeka. U teoriji, ali političkoj filozofiji, se dosta često tvrdi da ovo što mi živimo, obzirom na neznanje, manipulaciju i tako dalje, da mi nismo demokracija, nego ohlokracija, vladavina rulje. To znači da se rulja manipulira, dakle masa, na principima masovne psihologije, manipulira da bi, eto, fingirala demokraciju, da bi oni koji su koncentrirali moć kako u globalnom svijetu, tako pogotovo u razorenoj, potpuno nezaštićenoj Hrvatskoj, da bi mogli donositi odluke koje njima odgovaraju. Na paradigmi transhumanizma, koji je zapravo najradikalniji antihumanizam, na temelju, sad nam ulazimo u Malthusa, dakle, taj proces od Malthusa se može pratiti, što je poznato čak i javno, koji je govorio da se prebrzo raste, odnosno da geometrijskom progresijom raste broj stanovnika na Zemlji, to znači uvijek ide dvostruko, znači 2, 4, pa onda 8, 16 i tako dalje, a dok mogućnost proizvodnje hrane i svega ostaloga ide tom aritmetičkom, dakle puno sporijom. Jer to je nekad zvučalo prije 200-tinja godina, kad je to u 19. stoljeću Malthus obrazlago, argumentirao i tako dalje, izgledalo je suludo, jel? I nije se nikad mislio da će imati ovakve učinke koje zagovara transhumanizam i sve ovo što je bilo sa COVID-om, a to je bilo i u vašim emisijama dosta. Dakle, da se ide na redukciju, desetkovanje broja stanovnika u svijetu, što omogućuje na neki način i robotizacija, jer više ne treba radne snage, da ne ulazimo u tu cijelu elaboraciju.
I sad da se vratimo iz te perspektive, dakle ove multiperspektivne koja omogućuje da možete kreirati što god hoćete, protivno činjenicama, protivno standardima znanosti, a ovo su najradikalniji primjeri koje smo naveli, jer pa čak se i vi šokirani koji zapravo u dosta emisija na neki način ulazite, ali ne ovako duboko, jel, da, a s kojim ciljem. Dakle, da mlađi naraštaj, dakle, to će za njih biti nekakva povijesna istina koja nema veze sa činjenicama niti sa povijesnom istinom. E sad događa, dakle, osnovna zadaća, i to je već teoretski postavljeno u zapadnom svijetu i u moćnim globalizacijskim strukturama, dakle, osnovna zadaća nastave povijesti je dezintegrirati ovu takozvanu nacionalnu povijest. A još uvijek je svijet uređen na principu nacionalnih država kao nositelja međunarodnih odnosa, dakle, nacionalne države su još uvijek subjekt, međutim, međunarodne globalističke korporacije od dakle, ovoga svjetskog gospodarskog foruma, zdravstvene svjetske organizacije, zatim svjetske banke i slično. Dakle, kad idemo iz te perspektive, dakle, ovo je pripremanje mlađih naraštaja da ih se na temelju dakle, tog identitetskog neznanja, da ne znaju ni tko su ni što su i da im se može reći da su amebe, da su u ovom rodnom smislu, da se mogu osjećati ne samo kao životinje, nego kao predmeti. I slično, dakle, to je jedan sinhronizirani proces koji rade, to je Hannah Arendt nekad nazivala ubojice za pisačim stolom. Takav jedan projekt, uključujući ovo sa udžbenicima, to ne može raditi netko ko nije obrazovan i u socijalno-psihološkom i drugom multidisciplinarnom smislu, tako da je Hannah Arendt već davno to prepoznala kad tehnologija nije omogućavala ovakvu razornost, prepoznala je s punim pravom najmasovnije industriju zločina zapravo pripisala ključnim ljudima, to su oni najobrazovaniji, ali devijantni u ovom etičkom smislu, dakle ubojice za pisačim stolom. E sad ovi mlađi naraštaji i autori i taj sukob će se vjerojatno dalje da bi se... Čekajte, da stanemo sad u tom dijelu, dakle, baš oko tih mlađih naraštaja. Ne? Naime, u ovoj knjizi protokola velikosrpske ideologije, sad ne mogu naći, jedan od protokola govori kako se i kroz obrazovanje treba djelovati na mlade ljude osobito, kako bi se potpuno zamutila slika onoga što se događa, relativizirala odgovornost Srbije za ratove na prostoru bivše Jugoslavije i tako dalje. Vi kažete da su ljudi koji su pisali ovaj udžbenik zapravo već na neki način žrtve takvog jednog projekta, jer oni zapravo recikliraju ono što im je kroz obrazovanje bio neki input informacije, eto, oni jednostavno ne mogu dalje od onoga što im je dato u vrijeme formiranja njih kao nekakvih znanstvenika. Ne? I sad zanima me, znači li to da mi danas, ako ministar Fuchs... Evo, možemo samo da stanemo tu, važno naglasiti da su ti mlađi naraštaj, uključujući ova tri autora, recimo jednu od osoba koja je danas doktorica znanosti i ključna je za didaktiku, metodiku, to znači kako predavati povijest, na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gospođa Koren, ja se sjećam od prije 20. godina kada je bila obična nastavnica i onda se moglo i njenu karijeru, a i karijeru ovih autora, udžbenika i brojni drugi, uključujući udrugu nastavnika, sve je to kreirano na ovoj paradigmi Soluna i tog centra, iza kojeg stoje moćne ove globalističke i ostali interesi, oni su danas umreženi karijerno, egzistencijalno statusom, ali rekao bih u osnovi oni jesu žrtve već tada, prije 20 godina, već uspostavljenog sustava, to znači oni tijekom svog obrazovanja nisu mogli čuti nešto drugo. I sad je bilo zanimljivo psihološko istraživanje koliko oni vjeruju u ovo što rade, a koliko je to rezultat jedne, rekao bih, inercije, jer im se otvara prostor i neko to organizira i oni su već važni akteri i čimbenici. Ali u osnovi možemo ih promatrati kao žrtve. Ali netko je to, kažem, protuzakonito odobrio. Jer taj udžbenik je u opticaju od školske godine 21. na 22. E sad, ministar Fuchs tu kao ključna odgovorna osoba, ne? Ja ga ne poznajem osobno, ne znam koji su njegovi karakterne, ideološke, svjetonazorske osobine, ne mogu ga suditi. Ne? Pa onda s te pozicije možda se otvara prostor za onu, čini mi se, rusku uzrečicu koja kaže kad ne znate o čemu se radi, uvijek je u pozadini novac. Evo, pošto ste dio te struke, možete li
malo pojasniti koji su tu motivi. Je li ministar Fuchs ideološki blizak tim nekim memorandumskim temama tog nekog srpskog sveta ili neke jugoslavenskih i koncepcija ponovnog stvaranja zajedničkog nečega tržišta, ovakvih, onakvih državnih ili kakvih već asocijacija. U čemu se radi? Što je u podlozi ministra Fuchsa, u podlozi njegovih motiva da dozvoli ovakve? Jer ovo nije prvi slučaj, sjećam se, prošle godine je bio onaj slučaj jedne nastavnice iz Vukovara koja je imala škandalozne neke knjižene uratke, koja je dobila nagradu kao najbolja učitelj te godine u Hrvatskoj. Tako da je. On je, nije on od jučer, on je prije desetak godina već bio ministar i pokušao je ovo, kad sam govorio o sveučilištu, pokušao je učvrstiti tu sustavnu političku korupciju na sveučilištu, iz koje se onda ona znanjem i svim ostalim mehanizmima generira zapravo u cijelo društvo. Sada mu je ta operacija uspjela, prije desetak godina mu to nije uspjelo i sada, nažalost, jest. Usprkos otporu cijelog Zagrebačkog sveučilišta, a Zagrebačko je najveće, i jednog dijela Riječkoga i Splitskoga i dijela Zadra. Međutim, to je prošlo dizanje ruke u Saboru, usprkos vrlo sustavnom protivljenju, dakle, i senata sveučilišta, koji su proizvodili dokumente, knjigu o 700 stranica, analitičko objavili i slično. Naravno da je novac ili hedonizam i uopće taj vrijednosno rastrojstvo koje se događa u Hrvatskoj sigurno multiplicirano zbog one neimaštine, obespravljenosti koja se događala u vrijeme prije 90. godine, i kad smo ušli na neki način u krug bogatog zapadnog svijeta, to znači potrošačke kulture i tako dalje i tako dalje. Tako da je, nažalost, kad se radi o cijeloj toj korupcijskoj strukturi u Hrvatskoj, pa i ministru Fuchsu, novac i grabežljivost je jedna od, rekao bih, najegzaktnijih, najjasnijih pokazatelja svega toga. Tako da ne samo on, nego kad se uđe u imovinsko stanje te strukture, onda se vidi da je politika, što inače u svijetu uopće nije tako, da je politika najbolja gospodarska djelatnost u smislu bogaćenja i zgrčana novca, ali naravno u korumpiranom hrvatskom društvu. Zato jest takva bitka da se uđe u politiku, jer nigdje se ne možete tako brzo obogatiti kao što se možete obogatiti u političkom sustavu u Republici Hrvatskoj. Dobro, dovršim ono pitanje od ranije. Dakle, ako je to dio te memorandumske politike, ako je to već... Kad je tome tako, možda još važno... Mislim došao do kraja poante. Kad je tome tako, dakle, imate na pozicijama moći pojedince, koji su novčano orijentirani, a trebali bi zastupati neke opće interese sukladno zakonu i svemu ostalom, nevjerojatnu količinu moći, onda je jasno da neko kojim da, naravno, na koruptivni način novac, a njima je novac zapravo sve, i s njime se poistovjećuju i mogu dobiti što hoće i tako dalje, to je, dakle, to vrijednosno pitanje, onda je razumljivo da će oni sve više i više zapravo sudjelovati u tom cijelom procesu. Dobro, ako je, ako je to dio te memorandumske politike, ako se taj proces i njegova operativna izvedba vidi već i na ovim autorima, i ako možemo pretpostaviti da će onda kroz desetak godina naraštaj koji će tada biti nekim 30. 40. godinama, znači početi preuzimati odgovornost za državu, sustav, znači li to da mi već se nalazimo u jednom projektu nekakve nove asocijacije regionalne, regionske, balkanske, ovakve, onakve, koja već je zahuktala se, počela je davati plodove, a pomoću ovakvih poput Fuchsa, da li on to radi namjerno ili nenamjerno iz ovih ili onih razloga, dakle, cijelog niza tih nekih aktualnih ili smijenjenih ministara, nekih drugih odgovornih ljudi u državi, koji zapravo ovu državu vode u pravcu jednog brisanja, zaborava i ponovnog priprema se opet temelj da uđemo u nekakvo, u nekakvu, šta ne znam, zajednicu koja bi nas ponovno mogla koštati sljedećih stotinja godina. Pa evo, ja sam o tome puno istraživao i zapravo sve što nam se događa pripremljeno je prije 90. godine, i o tome sam čak objavio dokumente sigurnosnih službi, i pojednostavljeno rečeno, kad gledamo republike bivše Jugoslavije, Srbija je jedina bila pripremljena od memoranduma, to znači njihove vrha intelektualno koji zna raditi taj posao, da ne govorim službe koje su isto bile tako educirane, znači oni su se potpuno strukturalno organizacijski, planski pripremile,
A nakon sloma Hrvatskog proljeća poznata je ta izreka i ona je vrlo točna simbolički, to znači ta poznata hrvatska šutnja. Da bismo mi mogli zapravo ostvariti ono što smo čudom Božijim i herojstvom hrvatskih branitelja postigli, dakle obranili se i zapravo zadobili upravo tom obranom, to znači vojnom pobjedom, prisili sve te strukture zapravo da priznaju Republiku Hrvatsku, a sada je pokušavaju vraćati nazad. Važno je naglasiti da je od srbijanskog agresora već u vrijeme socijalističke Republike Hrvatske cijela struktura bila infiltrirana sa svojom agenturom, uključujući da je Centralni komitet Saveza komunista Hrvatske, vlast, pa čak i služba državne sigurnosti Republike Hrvatske je bila infiltrirana sa beogradskim, to je sa vojnim agentima. Možda je širen klugu evo, gledatelja vaše emisije, da navedemo samo jedan slučaj. Jedan od takvih agenata u službi državne sigurnosti je bio Branko Traživo, koji je bio desna ruka Josipu Perkoviću, a on je među prvima progovorio kad je u akciji Labrador i nakon nje brzo su razmijenjeni da se ne otkrije ostala mreža, bio zapravo jedan od glavnih svjedoka protiv u slučaju Perkovića prije nego je počeo proces, a onda na procesu je to pokušao, valjda je istrgovan, linkom je svjedočio i tako dalje. Dakle, znade se imenom i prezimenom osobe koje su bile i u Centralnom komitetu, jel, Slavko Malobabić, da sad ne nabrajam, to je čak neki mediji se objavili, ali ja sam o tome objavio dokumente. Jel. Isto tako postoji iskaz Radenka Radojčića, te skupine Labrador, koji je imao nevjerojatnu sudbinu, na koncu je se odlučio. Ne, on je bježao, naravno otišao je u Srbiju kada je to sve... Kada je pobjegao u Hrvatsku. Da, ali onda je pokušao u Makedoniji, kako je u Srbiji taj projekt predviđao da je već da se eliminira Kadijević, Ađić, Vasiljević i ta struktura, pa i on bio ugrožen već početkom 92. godine od tog srbijanskog projekta gdje su oni već novi mladi pripremljeni naraštaj doveli u funkciju. Pokušao je, jer je on imao, Radojčić je bio u akciji Opera, dakle u Centralnom komitetu SKH, imao je mikrofilmove dokumenata i pokušao je to utržiti, ajmo to tako reći, sa sigurnošću u Makedoniji pa u Sloveniji, međutim svi su htjeli se dočepati toga, nisu mu nudili sigurnost i on je na kraju, a strahovito se bojao Hrvatske ili hrvatskih službi, na koncu se odlučio, videći da će izgubiti glavu tamo, odlučio se predati hrvatskoj službi i na jedno 180 stranica do detalja je rekonstruirao, dakle, sve ono u čemu je sudjelovao. I kad to pročitate, onda zapravo se čudite, jel, kako je bilo moguće, jel, tu nemoguću misiju napraviti. Ja sam veliki istraživač, dakle, i središnja moja tema jest upravo Domovinski rat, raspad Jugoslavije i taj proces. Dakle, još mi se čini nemogućija misija obrane Hrvatske kad vidim koliko je to sve bilo pripremljeno. Dobro. E, u tom smislu, ovo što vi govorite, dakle, memorandum 1, 2, 3, ili kad gledamo ovo što je vama najvažnije strukturu medija u Hrvatskoj, koja je vlast, sad se pojavio taj Šolak koji preko, ne znam, United Media i slično, i kad vidite da on nije gospodar samo medija u Hrvatskoj, nego i u Sloveniji i drugdje, a da ne govorimo o drugima, onda zapravo vidite da je opet se vraćamo na 80. I na njihov memorandum, vidite da su oni se pripremili do te razine da danas kapitalom, dakle novcem kupuju medije, da govorim poljoprivredno zemljište, gospodarstvo u Hrvatskoj i tako dalje. To znači da okupacija Hrvatske i kolonizacija Hrvatske od svih interesa, ali najviše velikosrbijanskih, koji su vrlo dobro umreženi u prvoj i drugoj Jugoslaviji sa svim drugim interesima kojima je prostor bivše Jugoslavije bio iznimno važan geopolitički, gospodarski i drugačije. Dobro, ali što je sad tom nečim što bi trebalo biti brana takve, da recimo, znači vladajuća stranka HDZ, poznajem jako puno HDZ-ovaca i ne mogu njih staviti u kontekst nekakvog protuhrvatskog djelovanja. Većina koji znam mi se čine i dovoljno pametni i dovoljno i da imaju tu nekakvu nacionalnu svijest. Plenkovića sam jedanput sreo, pričali smo, ne mogu ocijeniti kakvi su njegovi vrijednosni sustavi. Dakle, u čemu je stvar, kako to da da članovi vladajuće stranke na neki način svojim nedjelovanjem, ne znam čime, ili djelovanjem, ne, omogućuju ovakve procese? Pa to, dakle, ja više puta sam naglašavao, pa opet naglašavam, nije Plenković počeo taj proces. Taj proces je počeo već 90. godine.
Infiltracija se dogodila da su se pritajili, počeli busati u hrvatska prsa, cijela ta agentura, primjerice opet da se vratimo na Haški sud, gdje je Mustafa Čandić, koji je jedan od glavnih kogovaca kontraobavještajnih grupa, to znači vojne službe, a to znači Beograda, koje su oko 300 kontraobavještajnih grupa vrlo educiranih je raspoređeno u cijeli sustav, od CK, medija i svega ostaloga. Isto tako pokajnik je bio u Hagu i sve je to dostupno. Ja sam vidio i tajna svjedočenja, ja sam bio vještak u Hagu, ali iz onoga što je javno dostupno, svatko tko može otići na stranice Haškog suda koje su dostupne i gledati recimo Mustafu Čandića jel, i slušati ovaj, što je on govorio. Ima to i na ovoj BHS varijanti, dakle, dakle ovoj bošnjačkom. I to i general Lazarević koji je vodio cijele operacije i pojednostavno rečeno, on svjedoči da ni muha 90. i nadalje nije uzletila u Kninu, a da to Beograd nije naredio. Isto tako u slučaju procesa Miloševića iznimno je važno svjedočenje pokajnika Milana Babića. I ono je izniman znanstveni izvor, bez obzira što presuda nije donesena. Ali to da nema u ovoj knjizi, recimo, iz udžbeniku iz povijesti? Naravno da nema, jer je tu jasno da je Srbija agresor, da se pripremila. Tu su uloge bile potpuno jasne. I Srbija je u tom cijelom procesu mogla igrati na politički proces, to znači, ali to bi se moralo rastegnuti 10 godina, a onda puno čimbenika je tu nepredvidljivih. A budući je bila najjača u svakom pogledu u vojnom, oružanom smislu, odabrala je zastarjeli model, ajmo to tako reći, agresije, jer raspolagala i sa oružjem teritorijalne obrane Hrvatske. Pa je zanimljivo da se u hrvatskoj politici, u hrvatskoj znanosti još uvijek ne istražuje pitanje što je bilo sa oružjem teritorijalne obrane Hrvatske, koje je u tome sve sudjelovao, iako je o tome postoje, negdje postoje dokumenti koji nisu dostupni. Evo par protokola na ovu temu, ne? Odvratiti pozornost javnosti s procesa protiv optuženih Srba u Hagu, recimo, toga nema u udžbenicima, što smo rekli. Srbiju po svaku cijenu spašavati i braniti u svakom pojedinačnom međunarodnom sudskom procesu, ne? Srbiju dovesti u jednak položaj sa stradalim i oštećenim državama u regiji, dakle u položaj žrtve, ne? Inzistirati na zatvaranju suda u Hagu i tako dalje. Evo, samo tih nekoliko u nizu jasno govore kako je ovo o čemu mi pričamo, dakle ovakva slika u udžbeniku, dakle slika naše nedavne povijesti je u potpunosti kompatibilna sa onim što se navodi kao nekakvi strateški, taktički ciljevi tih nekih srpskih obavještajnih sustava. Ona je pojednostavljeno, sve to što nam se događa, uključujući udžbenike, je posljedica veleizdajničkog stanja u upravljačkoj strukturi ili upravljačkoj oligarhiji u Hrvatskoj. Što je? Mislim, pa nisu to glupi ljudi. Kako sad, oni to ne vide, ne rade, ne djeluju? U čemu je stvar? S puno prava se kaže da je HDZ, oni to naravno radikalno kažu, mi smo stranka koja je stvorila Hrvatsku. Međutim, to je stranka sigurno koja je bila ključni akter na političkoj razini, obzirom da je pobjedila 90. i prvih 10 godina je bila na vlasti, pa i evo, iz mog osobnog iskustva, ali istraživačkoga, pa sigurno bi svatko od nas mogao staviti ruku u vatru za cijeli niz i veliki broj HDZ-ovaca. Međutim, oni su bili izloženi, i to se može istraživački pratiti, a tu ima i knjiga, pa tu bi preporučio ko voli čitati, knjige gospodina Vladimira Šeksa, koji je jako puno u svojim knjigama, više od pola, nisam gledao, dakle više od pola su citati sa još uvijek meni nedostupnih sjednica središnjeg odbora, predsjedništva HDZ-a i slično, gdje se može vidjeti taj dubinski sukob u HDZ-u, jer naime i tu su dvije knjige samljevene, rekao bih, uništene u javnom smislu doktorice Davorke Budimir, koja je napisala dvije sjajne istraživačke knjige dokumentirane upravljačke elite u Republici u Hrvatskoj, dakle od 86. do 90. i nakon 90. do 2000. godine. Tu se vidi da je već prvu godinu vlasti HDZ-a 98.000 članova Saveza komunista Hrvatske prešlo u HDZ. I ona politološki vrlo dobro naglašava jedan standard koji je i politološki i sociološki jasan, da bi se dogodila promjena koja je bila potrebna Hrvatskoj, znači da na neki način iz Jugoslavije koja je bila izrazito protiv Hrvatske bilo kakve državnosti i samostalnosti, ali da bi se dogodila iskorak iz totalitarizma u demokraciju, bila su nužna dva preduvjeta. Da postoji organizirana struktura koja će to napraviti, ona uopće nije postojala, i da je potrebno vrijeme, kojeg nismo imali jer je bila srbijanska agresija i slično. To je rezultiralo time da je zapravo bivša struktura
iz komunističke Jugoslavije koja je bila uvezena i osobnim interesima i zna se kako je to bilo birano, preselila u nove okolnosti i kad su vidjeli da je taj proces uspio, da ih niko ne dira, da se ne događa lustracija, dekomunizacija i sve ostalo, oni se vraćaju svoje paradigmi u ovome smislu. I kad uđemo u životopise ključnih aktera svih procesa u Hrvatskoj, vidimo da su to sve sada već potomci, bilo sinovi ili unuci bivših moćnika. Možda, i to sam isto u nekim knjigama, uvijek i u javnim govorima ovako kratkih emisija, koliko god je duga, to je prekratko, ali dovoljno je pogledati obitelj Josipa Brozda. Recimo, sin Mišo je bio jedan od glavnih pljačkaša zajedno sa Vanjom Špiljkom još iz jugoslavenskog razdoblja. Danas se to, pogotovo se radi o Vanji Špiljku, multipliciralo u Jugoslaviji, su sinovi najmoćnijih ljudi, uključujući Tita Špiljka, generala i tako dalje, već tada pljačkali sve moguće resurse. Sad će nam demanti dolaziti da opet pljačkaš. I korupcija, ne, to je, dakle, potpuno jasno, jel? I o tome imam više tisuća stranica o tom slučaju, recimo vezano za ubojstvo Đurekovića, gdje se vidi taj kriminal u kojem je Vanja Špiljak bio glavni akter i mogli bi jedan cijeli serijal filmski dramatični snimiti koliko je tu bilo međusobnih sukoba interesa unutar tih klanova, kako su štićeni, na kraju o tome meritornu presudu donio ovaj sud u Njemačkoj, gdje su izvršitelji u određenoj mjeri, jer to je bilo sve organizirano, dakle bili i Mustač i Perković, ali cijela struktura, i o tome postoji vrlo, vrlo detaljna pismohrana. Dakle, ako je sin Josipa Broza, da ne navodim druge ovaj, obiteljske, i sin Mike Špiljka, najmoćnijeg čovjeka u Hrvatskoj od 45. do 90. nedvojbeno, radio to što je radio prije 90. a pogotovo nakon 90. i da je on danas jedan od glavnih investitora u Hrvatskoj, niko se ne propituje odakle, zašto i kako. Ili možda isto zanimljiva činjenica, da je u Jugoslaviji bilo pokušaja da se ta silna korupcija i kriminal na neki način iskontrolira, pa je bio donesen zakon o porijeklu imovine, jer koji je onda primjenjivan samo politički, prema politički nepodobnima, a prema ovima gornjacima, kako možemo reći, znači sinu Tita Špiljka i ostalih koji su bili zaštićeni, nije. Ali zadnja odluka Sabora Socijalističke Republike Hrvatske je bila da se ukine zakon o porijeklu imovine. I cijeli model privatizacijski, pljačkaški u Hrvatskoj, kreirao je Ante Marković sa svojom strukturom. I taj se model uopće nije promijenio u Republici Hrvatskoj, nego je samo dograđivan, razrađivan. Znači, toj strukturi je omogućeno da pljačka sva bogatstva koja su bila društvena i do dana današnjega, jel, taj proces neprekidno dalje traje. I naravno da oni čuvaju i tu vrijednostnu paradigmu što vidimo u udžbenicima, dakle jugokomunizam je sjajan, divan, krasan, jel, Republika Hrvatska, odnosno Hrvatska država koja je bila najveće zlo i demokracija, Republika Hrvatska bili su nešto najnepoželjnije, najnegativnije u cjelokupnom životu druge Jugoslavije. E sad, ta cijela struktura se u smislu moći preselila u nove okolnosti, Hrvatska joj ne prihvatila, a pogotovo jer su društvena bogatstva, to znači zajednička bogatstva, uzeli sebi privatizacijski. Dobro, kad pogledamo kroz povijest, mi smo tu više čak i... Možda isto zanimljivo osobno iskustvo. Prvi potpredsjednik vlade, upravo koji je trebao u samostalnoj Hrvatskoj voditi taj projekt, je moj pokojni prijatelj, inače sigurno naš hrvatski najpoznatiji makroekonomist, bio je profesor na ekonomskom fakultetu u Zagrebu, bio je u uredništvu i akademijama zapadnih zemalja, da sad to ne nabrajam. Njemu je ponuđeno mjesto da nastavi taj model, međutim on je dao ostavku i nije htio u tome sudjelovati. Dobro. Ali onda doveden već često spominjani, pa mislim u vašoj emisiji, Barbić, jel, Jakša Barbić, koji je nastavio taj posao sa cijelom strukturom. Tako da je sve to više manje istraženo, jel, ali svi koji to istražuju i pišu bivaju marginalizirani, kao i vaša emisija. Dakle, koliko je toga rečeno u vašoj emisiji, na kraju krajeva objavili ste i knjige koje su, zahvaljujući, evo, i podcast su vele biti dostupne mnogom čitateljstvu, ali ne možete imati učinak. Jer se radi o sustavnoj političkoj korupciji koja je kapilarna. I da se vratimo na udžbenik, dakle, sad u ovom sukobu kojim je cilj zaštititi Fuksa i Plenkovića od učinaka ovakvih udžbenika obrazovnog sustava, ove dvije skupine koje se sukobljavaju iz dana u dan objavljuju vrlo zanimljive podatke koji su fenomenološki zanimljivi. Da vidite do koje kapilarne razine je došlo to umrežavanje interesno, uključujući i autore udžbenika i te cijele strukture ovih 20 godina. I rekao bih, oni opet na neki način su najmanje odgovorni, jer sustav ništa drugo nije nudio. Dakle, svaki čovjek ima osobne ambicije i teško je odoliti izazovima.
ako želite raditi pošteno sukladno nekim demokratskim ili socijalno-solidarnostnim standardima, nailazite na cijeli niz barijera. A otvaranost je sustav, jel, da pišete dakle, potpune neistine, tada ćete dobiti cijeli niz funkcija i evo, samo iz onoga što je objavljeno na portalima proteklih 10 dana može se vidjeti do koje razine, rekli bismo do portira, ako je portir najniža razina u nekakvoj hijerarhiji, je li najmanje utjecajan. Dakle, mogli smo reći da Hrvatska nikada toliko sa protuhrvatskim interesima nije bila okupirana. S time da su dominantni ono interesi koje simbolički označava Orijuna i četništvo. A vaše knjige o tome na neki način zorno argumentirano svjedoče uključujući Horvatovu knjigu. Dobro. Evo, mi smo objavili još neke knjige o Živa Hrvatska i Rađe nacije koji idu još 500 godina unatrag gdje se vide ti procesi različiti, borbe za hrvatsku samostalnost, državnost, nacionalni identitet i tako dalje. Zaključno sa ovim 1918-1941. Činjenica da ta povijest, evo, unatrag 500 godina je povijest borbe, povijest pokušaja da se hrvatski identitet, politički identitet, politička neka formativnost, državnost, ukuši, uništi, rasloji ili spoji nekom drugom. Činjenica da to traje već 500 godina, to znači da već 500 godina to nije uspjelo. Ne? E sad, šta mislite, nalazili smo se sada konačno na kraju tog procesa kada bi to možda moglo uspjeti ili će se povijest ponoviti pa to ni ovaj puta neće uspjeti? Pa, dobro pitanje. Možda, da, jako dobro pitanje. E sad, odakle krenuti, obzirom da ste krenuli od knjiga u kojima je cijela ta geneza. Marka Marulića smo više. Da. E sad, isto je to zanimljivo. Dakle, prije nekoliko godina je bio veliki sukob za udžbenicima hrvatskog jezika gdje su htjeli čak Marka Marulića pod izgovor eliminirati iz udžbenika jer kao on je previše kompliciran za ne znam, osnovnoškolce ili gimnazijalce. Tako da je bila velika pobuna među književnicima i lingvističkim jezičnim stručnjacima u Hrvatskoj. Dakle, prvi put je bilo, dokle ide to. Ja. Ali to se sve radi, naravno radi se planski, ali na ovo vaše pitanje odgovor je kratak. Nikada u povijesti nismo imali ovako dobru, izglednu, veliku prigodu, jer nikada u povijesti većina stanovnika Hrvatske, znači svi punoljetni, osim vrlo malog broja koji je to, ne samo maloljetni, nego onima koji imaju zabranu zbog nekih razloga da ne mogu glasovati zbog nekih umnih i drugih razloga. Prvi put, dakle, da svi stanovnici Hrvatske imaju pravo glasa, da imaju pravo glasa odlučivati kakva će biti Hrvatska. U 20. stoljeću, u prvoj Jugoslaviji, NDH, drugoj Jugoslaviji, dakle, bili su takvi sustavi koji su nisu omogućavali pluralnost. U prvoj Jugi je bila diktatura, praktično korak do potpunog totalitarizma. NDH isto tako, dakle, jednostranački sustav, slično kao u drugoj Jugoslaviji. U vrijeme naših zajednica sa Austrijom, Ugarskom, postoje imovinski i drugi cenzus i postoje vrlo malobrojni takozvani politički narod koji je donosio odluke. On je najčešće radio isto tako za strane interese, pa ponavljam, dakle, kad gledamo odluke u drugoj polovici 19. stoljeća, gotovo sve katastrofe u Hrvatskoj dižu se ruke većinom kao i danas u Hrvatskom saboru. Jer se događala manipulacija, da ne ulazimo u te uzroke, ali valja spomenuti ključnog, opet za udžbenike, znanost, znanje, umjetnost, ključnu instituciju te naše nesreće povijesne koja traje i danas, a to je akademija. Običaje i pravilo je, kad se god u nekoj državi osnivala akademija prije ne znam koliko stoljeća, u nekoj naciji, kad se osnivala akademija, ona je dobivala nacionalno ime, pa tako i srpska, francuska, da ne nabrajamo dalje, diljem svijeta. Jedino kad se u Hrvatskoj 1860. znači prije 150-ak godina, osniva prvi puta Akademija znanosti i umjetnosti, ona dobiva jugoslavensko ime. Tako da ona je generirala do današnjeg dana, generirala se ona koncepcijski, nije uopće promijenila. Dva puta je promijenila ime od 41. do 45. i 91. do danas, ali strukturno, koncepcijski, usprkos nizu čestitih članova u nizu razreda, ona koncepcijski je ostala ista. Pa simbolički Josip Broz Tito i dalje neupitni njezin počasni član. Tako da su uvijek ključne pozicije, pa i danas, ili kad gledamo, dakle, prilikom njena osnivanja, tada kad nije bilo Jugoslavije, tog iskustva, koliko god je meni to nerazumljivo, jer i Strossmayer, i Rački, i Daničić, koji su bili tri ključna čovjeka, dakle, pokrovitelj, predsjednik i tajnik akademije,
su tada vrlo dobro znali za načrtanije i da niko nije htio ilijski pokret, odnosno da neki južni Slaveni se udruže pa se suprotstave germanizaciji, romanizaciji i svemu ostalome. Niko nije htio, dakle imali su to saznanje, međutim oni svejedno osnivaju Hrvatsku akademiju, daju jugoslavensko ime i ugrađuju u sustav znanja obrazovanja onome što je znanje, a znanje je zaista ishodište moći, tu jugoslavensku paradigmu koju potpuno neznanstveno zastupaju brane do dana današnjeg. I već prvi naraštaj koji su oni odgojili, a to znači tu se vidi moć odgoja obrazovanja, prvi naraštaj koji su odgojili, koji je stupio na scenu kao mladi ljudi sa 20 godina, krajem 19. stoljeća i početkom 20. stoljeća, su bili pripadnici jugoslavenske nacionalističke omladine. Među njima je bio veliki hrvatski domoljub i niz drugih, ali baš ga ističem jer pjesnik Tin Ujević, on je u mladosti bio dakle žrtva sustava odgoja i obrazovanja. I taj proces možemo pratiti do danas. Drugi veliki primjer je Ferdo Šišić, za kojeg s puno prava govore da je najveći hrvatski povjesničar u zadnjih 150 godina, to je zapravo od tada možemo pratiti znanstvenu historiografiju u Hrvatskoj. On je isto tako silno zaslužen za hrvatski identitet, to znači on je do nastanka Jugoslavije silno bio školovan kao i cijeli niz drugih povjesničara. Objavili su, istraživali puno dokumenata dokazujući hrvatski identitet da bi Hrvatska uspjela, ne znam, zaštititi hrvatsko pitanje od svih posezanja. Međutim, kad je nastala Jugoslavija, on sa ponosom u svojoj poznatoj sintezi na kojoj su odgajani naraštaj povjesničara od tada do danas, u uvodu s ponosom kaže hrvatska povijest postojala je do 918. a tada se ona utapa u jugoslavenskoj povijesti. Ali on taj izraz utapa objašnjava i koristi, dakle, kao nešto dobro prosperitetno. On je inače bio i mason, što je opet jedna dimenzija, jedan od najistaknutijih masona u Hrvatskoj. Međutim, on se priklonio starojugoslavenskom režimu da bi i dalje bio broj jedan i on je napravio jednu veliku dugoročnu strukovnu tragediju za hrvatsku historiografiju. On je odgoj povjesničara, to znači na ovoj akademskoj razini, toliko okljaštrio, to mogu slobodno reći, ograničio u strukovnom smislu, dakle sveo, rekao bih, pojednostavljeno na fah idiotizam, tako da mi od Šišića nadalje zapravo imamo povjesničare koji nisu u stanju istraživati suvremene procese, to znači oni ne znaju ništa o sustavu obrazovanja, ako se sami ne obrazuju, ništa o filozofiji, o sociologiji, dakle i drugim društvenim znanostima bez kojih je nemoguće istraživati suvremenu povijest, znači zadnjih 150 godina. Da bismo vidjeli učinke toga, dovoljno se sjetiti tog razdoblja Austro-Ugarske, gdje je od Smičiklasa, Klajića, da ne nabrajam druge, to su bili vrhunski svjetski povjesničari, tada je Srednja Europa, austrijska škola, bila najbolja povjesničarska škola. Neki su pisali čak o povijesti svjetske kulture i tako dalje. Dakle, ne samo da se zbog kapaciteta obrazno. Međutim, Šišić opet zbog svojih, da ne ulazimo sad u masonsku ili neku drugu priču, ali glavno zbog svoje egzistencije, svog ugleda, on je do svoje smrti bio broj jedan, dakle, u Jugoslaviji. Ali on, dakle, s ponosom utapa hrvatsku povijest u jugoslavenskoj povijesti i odgaja, odnosno omogućuje sustav obrazovanja, da ga nitko zapravo ne bi nadmašio kroz sustav. A inače je tragedija hrvatske historiografije, o tome je bio jedan simpozij, pa sam ja bio uvodničar, odličnog naslova. To znači zadnjih 150 godina bio je naslov Hrvatska historiografija između političkih zahtjeva i znanstvene paradigme. I ti 150 godina, nažalost, obzirom na turbulencije, teškoće hrvatskog pitanja, hrvatska historiografija uvijek je kapitulirala pred političkim zahtjevima. Odnosno, sustav, jel, politički je imao toliko moći da je ono što je dominantno i što je on forsirao sa statusom, zapošljavanjem, uključujući dakle udžbenike u sustav, ugrađivao i tako dalje, su bili oni koji su ispunjavali političke zahtjeve. Oni koji su se tome suprotstavili, završavali su na rubu, bez utjecaja, ili su bili ubijani. I primjer Milana Šufla ili Ive Pilara o tome najzornije svjedoči. Ako su toliko snažne i organizirane, financijski moćne te jugoslavenske strukture koje u zadnjih 150 godina i više čak možemo vidjeti u ovom prostoru, a s druge strane
današnji rezultat pokazuje da su one, da one zapravo nisu ostvarile svoj cilj, onda znači da ove druge struje koje su protiv toga imaju jednako tako, možda čak i veću snagu. Ne? E sad, slijedom toga opet pokušavamo ono vidjeti gdje smo mi danas i koja od te dvije opcije može nadvladati, evo uskoro će izbori, kako vidite tu nekakav pravac, odnosno slijed događaja, kako bi se stvari mogli razvijati? Ključni su hrvatski građani. U konačnici, jel, država nije, država osim što je identitet i određen socijalni mit, međutim država je prvenstveno zbir praktičnih institucija od policije, vojske, sustava obrazovanja, gospodarstva, koje služi zajednici, jel, koja je plaća. To znači mi kao porezni obveznici danas plaćamo od Sabora pa naniže pravosuđe, dakle cijelu tu oko 300.000 ljudi je na plaći hrvatskih građana, što je prekapacitirano prema svim europskim standardima, da ne ulazimo u to. Međutim, to se pretvorilo u veleizdajničku strukturu, a da bi ta struktura, znači ne 300.000, dakle tu je možda recimo u vrh glave 10.000 organiziranih dovoljno da može sve iskontrolirati. I već puno više od toga u vrijeme mandatu samo Andreja Plenkovića je postavljeno u upravljačku strukturu ili oligarhiju na čvorišna mjesta. To znači, na nekom sudu je jako bitan predsjednik suda i on odlučuje, ako se suprotstavite, onda on aktivira cijeli mehanizam medijski, politički i tako dalje, pa nagrabusite. U policiji je naravno načelnici ili slično, šefovi policijskih uprava i tako dalje, da točno se zna, ili u školama, ravnatelj škole, jel, koji naravno protivno zakonu svašta radi, uključujući izbor udžbenika, pa je zanimljivo da da još uvijek nastavnici, ili ne znam da li je to sad u zadnje vrijeme promijenjeno, nastavnici su imali pravo birati koji će udžbenik odabrati. Međutim, uvijek se događalo, a to znam iz prakse, sam promovirao taj svoj udžbenik 2003. Alfa me slala, vidio sam se to uvijek svodi da ravnatelj kaže, a opet povezano sa korupcijom, ravnatelj kaže, ali izdavač nam je obećao, ne znam, školi televizor, laptop ili nešto, pa ako svi nastavnici u toj školi kupe taj udžbenik, međutim, iz onog što znam, ta korupcija je dakle kapilarna, jer nijedna izdavačka kuća u Hrvatskoj ne može živjeti od izdavaštva knjiga, jer smo malo tržište i vrlo malo knjiga se prodaje, a udžbenici se prodaju u desecima tisuća primjeraka. Ali tu je sad razvijen jedan cijeli sustav od toga da se slabo lijepe učbenici, da ih ne bi mogli nasljeđivati braća, sestre i tako dalje. Slično i sa maturalcima isto, škola dobije razne povlastice ako određenu agenciju da smo za mi, angažira. Jel? Ne samo po nekakvom mišljenju mene ili u Hrvatskoj dominantom, nego po mišljenjima autoritarnih, odnosno meritornih institucija Europe, dakle mi smo najkorumpiranija država u Europskoj uniji, a i u svijetu smo pri vrhu. Pa dobro, ne mislim da su ovi mehanizmi hrvatski. E sad, da se vratimo ono što smo rekli, to znači upravljači, a takvi su u Hrvatskoj, koji ne služe interesu matičnog društva, to znači hrvatskog društva, oni povećavaju represiju, naravno i korupcija i sve ostalo, i oslanjaju se na strane interese. U ovom slučaju, međutim, izvan hrvatskim interesima, najdominantniji i naslijeđeni jesu upravo velikosrbijanski interesi, interesi srpskog sveta, i odatle ovo što vi često, i to je jako dobro, što ističete, znači memorandum 1, 2, 3, jer se zaista to se sve može dokumentirati još iz razdoblja kraja jugoslavenske države. Dobro, s obzirom, evo, uskoro će izbori, onda će se vidjeti u kom pravcu će dalje Hrvatska skretati. Pojednostavljeno, evo, dakle, dade se vrlo detaljno dokumentirati da je velikosrbijanska agentura u vrijeme Jugoslavije od 85. da ne idem dalje, ali od tada intenzivno, pogotovo nakon memoranduma, intenzivno infiltrirala sa svojom agenturom upravljački sustav u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, uključujući nove stranke i tako dalje, da sad ne idemo u te detalje. Dakle, to se vrlo jasno može dokumentirati. A drugo, kako je Hrvatska nažalost malobrojna, kad gledate moćnike, redovito oni su dominantni biološki slijednici ili nasljednici bivših moćnika iz jugoslavenske države. Dobro, ajde onda prema kraju razgovora sad ovo što sam spitao, dakle, slijede izbori, pa što mislite s obzirom na situaciju odnos snaga na političkoj pozornici, kako je vaša predviđanja, u kom pravcu bi stvari mogle krenuti da nadvladaju te jugoslavenske ili te hrvatske nacionalne
strukture nakon izbornog ciklusa. Evo, svi ovi interesi, što je najočitije, evo, na početku se čitali neke dijelove iz katastrofe od udžbenika, ali to nije iznimka, ne samo kad se radi o udžbenicima, nego kad se radi o cijelom sustavu, to znači mi smo preplavljeni sa tom manipulativnom produkcijom ili upravljačkim sustavom u kojem sudjeluje u odlučujućem smislu zapravo jako malo ljudi. I ključno je da se to osvijesti do sljedećih izbora, pa zato ja rado dođem i u vašu i druge emisije i puno toga što radim zapravo iz tog motiva, jel, humanizma, dakle, domoljublja, nečeg patriotizma, kako hoćete, dakle, svatko želi svojoj zajednici, bila ona obitelj, bila zavičaj i cijelom čovječanstvu, ali se zna gdje možete utjecati u jednoj zajednici koja ima politički artikulirana, to je Republika Hrvatska, to znači jedino tu imam pravo glasa, jel, evo, i ovi javni nastupi i zapravo, rekao bih, cijeli vaš podcast Velebit puno toga otvara, osvješćuje, izdajete knjige, koliko ćemo uspjeti utjecati, jer bombardiranje ljudskog mozga sa neistinama je iznimno, iznimno moćan sustav, ali najgore je dugoročno za budućnost, ako se to mlađem naraštaju predstavi da sva nesreća koja im se događa, a nikad toliko mladih i tako kvalitetnih ljudi, ne samo reproduktivno jer su mladi, nego dakle školovanih nije bježalo iz svoje domovine. Njima je vrlo teško objasniti da je kriva neka Jugoslavija ili ne znam, nešto davno što se događalo, nego dakle oni, rekao bih, logički zaključuju da se njima svo zlo događa u nečemu što se zove Republika Hrvatska. I tu je odgovornost većine članova još uvijek HDZ-a da se osvijeste, jel? I da shvate da šutnjom, propustom zapravo djeluju. Jer Sartre je davno rekao vrlo mudro i šutnja je govor. Jel? Dakle, postoji odgovornost i za šutnju. Sad ste mi otvorili jedno pitanje. Bio je tu nedavno predsjednik Domovinskog pokreta Penava. Pa zapravo nismo uopće u vezi udžbenika, nismo se najzanimljivije unutar toga zapravo jest sudbina u Vukovaru. Ne, pustimo se Vukovar. Da, dobro. Dakle, tu Penava, obrazovni sustav u Vukovaru. Da, kad smo, možemo, ali samo da završimo. Dobro. Kad smo govorili, dakle, o tim mogućnostima rezultata izbornog ciklusa, on je rekao, dakle, da očekuju s obzirom da postoji određene podjele frakcije unutar HDZ-a, ne, dakle HDZ-ovci koji su svjesni toga što se sve događa, koji to ne prihvaćaju, koji su možda spremni, dakle, sukladno tome djelovati, i onda evo neki drugi koji možda nisu spremni i ući u neke riskantne situacije, pa je tu spomenuo Janušića i tako dalje. Što vi mislite, da može li se dogoditi, dakle, unutar HDZ-a, jer ipak je to najorganiziranija, najsnažnija stranka u Hrvatskoj, može li se tu dogoditi nekakav zaokret unutar HDZ-a, pa da se ti neki procesi malo ipak korigiraju sukladno nekim nacionalnim interesima Hrvatske države i naroda? Pa ne samo da nada umire posljednja, nego postoji nekakvi objektivni kriteriji. To znači, ili da podsjetimo na vrlo važnu rečenicu, mislim da ne moram objašnjavati koje značenje ima ovaj društveno, duhovno, socijalno, pa onda čak i političko, kardinal Kuharić. Kad je on i u ona vremena, kad je bilo rizično, bio iznimno snošljiv i tako dalje, ali je rekao glasovitu rečenicu, u svemu, ljudskom djelovanju postoji prag koji se ne smije preći. Otprilike je tako rekao. Ja bih rekao, mi smo sada već debelo zakoračili preko toga praga, još je druga noga i možemo se vratiti. I tu je apel i na sve čestite ljude u HDZ-u da shvate da su bili kuhane žabe i da je taj proces otišao tako daleko, jel? I možda je najbolji pokazatelj oko pola milijuna hrvatske mladosti koja je reproduktivno najvitalnija, a da ne govorim razvojno koliko je najškolovanija. Zar to nije dovoljan argument i da se ne nasjeda na sve ove floskule, manipulacije koje širi Plenkovićev sustav, ajmo to tako reći. Uostalom, golem broj HDZ-ovaca je neutraliziran već u ovih 7 godina, ali kažem, nije to počeo ni, to je počeo i Sanader, da ne govorimo prije, složenost Manolića, Mesića, ko sve nije bio u HDZ-u i zašto i kako, ali još uvijek je puno čestitih ljudi u HDZ-u koji ja znam, ali ako budu šutili, oni će biti veleizdajice, ne samo u nacionalnom smislu, svoje djece, svojih potomaka. Evo, i krajnji je čas da uredimo Hrvatsku koja je
prema svim pokazateljima iznimno bogata prirodnim bogatstvima, vrijednostima, biološkim, prirodnim, ekološki je očuvana. Imamo sjajan socijalni kapital u Hrvatskoj, u svijetu. Jedno od značajnih izvora biti, financijskih sredstava u Hrvatskoj su te devizne doznake, ne, znači što naši iseljenici šalju. Je li moguće da, sad ću možda malo biti onako teorija zavjere, da možda čak i malo negativan, pa je li moguće da se to namjerno na neki način iseljavaju mladi ljudi iz Hrvatske, jer se na taj način pokušava za hrvatsku budućnost osigurati neke nove devizne doznake? Ne samo to. Rekao bih da je puno važniji razlog ta, zamjena stanovništva koja se događa u postocima, dakle u razmjerima kao nigdje u, ne znam, u svijetu, ali nigdje u Europi, pogotovo u tako kratkom roku, ona je planirana jer je potpuno jasno da je ovih 500,000 mladih ljudi koji traže svoj život, svoj prostor, ambicije, egzistencije i tako dalje, da bi se već dogodile promjene u Hrvatskoj. Tako da su oni sustavno planski protjerani iz Hrvatske, možemo to tako reći, i to je danak u krvi kakav nismo plaćali u najgorim vremenima dvije Jugoslavije, pa čak ni osmanlijskom vremenu koje je opjevano, ako već nije toliko detaljno istraženo. Tako da, rekao bih, iz toga se može prepoznat potreba da se osvijestimo i da uredimo Hrvatsku, i rekao bih, tu je bitan čimbenik obzirom na iskustvo i još uvijek veliki broj ljudi u HDZ-u koji su pacificirani, ne samo njih, ali i u državnoj upravi, to bih najprije rekao u institucijama, svatko je odgovoran. Znam puno ljudi u pravosuđu koje je opet srce korupcije jest pravosuđe, međutim, poput kuhane žabe, jer se ne isplati malodušja koje se isto proizvodi. To je ta politička pozornica, da, znači imamo tu na desnici koliko već HDZ može... Ne bi ja to desnicu... Ajde, u jednom dijelu, taj domovinski, ima domovinski pokret i vi ste član, evo bio gospodin Penava predsjednik, Most, dođu ponekad neki ljudi iz Mosta tu, ne, suverenisti su tu nekako uz Most se prikrpali ili priveli, onda imamo tu ljevicu, kako bi rekao, ljevicu i ekstremniju ljevicu, od Možemo do SDP-a i ovih Bernardićevih, ne znam kako bi nazvao, falange, ne, njegove SDP-ove. Ne? I sad kad vidite, dakle, to je nešto što je trenutno na pozornici, što će vrlo vjerojatno nakon izbornog ciklusa zauzeti određene pozicije. Kad to proanalizirate, možete li dati neku procjenu u kom pravcu bi mogao izborni rezultat pogurati Hrvatsku? Pa ja sam to već javno govorio, pa ću reći ovdje kratko, ukoliko ostane Plenković na toj poziciji moći, on će proći dosta lošije nego što to korumpirane ankete pokazuju, i što god on radio, uvijek je to isto, ali to je isto jedna manipulacija koja sugestivno djeluje, da ne ulazimo u to. Ja sam uvjeren da će se dogoditi koalicija Plenkovićevog HDZ-a, naravno Pupovca, to znači manjinske ove grupacije koja je čisti etno biznis i uopće ih ne zanima njihova etnička zajednica koja zastupaju, i Možemo. Zašto? Opet pojednostavljeno, jer Plenkoviću i Možemo u, ajmo to tako reći, su isti gospodari. Vanjski interesi koji su ih proizveli. Naravno, to bi se sad moglo elaborirati. O tome sam ja čak pisao, kad nisam bio ni u Domovinskom, za vrijeme prošlog ciklusa izbornoga, kad se pojavio Možemo, budući sam išao istraživati, pa sam čak i objavio neke članke o financiranju i slično. I već sam tada najavio da će to biti buduća koalicija na državnoj razini. I nije slučajno da se isto tako dogodio rasjep paralelno sa pojavom Možemo, dogodio se jednim dijelom programirani raskol unutar SDP-a. Tako da, rekao bih, kad ljudi kažu to je nemoguće, pa ja kažem, puno veći grijeh u bilo kojem smislu je već ostvarena koalicija sa HDZ-a, stranka koja je stvorila državu, kako oni kažu, je u koaliciji strankom koja je ubijala HDZ-ovce kad su našli kod njih iskaznice, da strankom koja je zapravo, koju je osnovao agresor. Prema tome, puno će lakše biti objasniti javno, jel, da je ulazak u koaliciju sa Možemo, sa opet zna se kojom metodologijom, rekao bih, objektivno manji grijeh nego već ostvarena koalicija. Mislite da Tomašević je debakl u Zagrebu neće utjecati toliko na Možemo, da neće biti jednostavno dovoljno s njima raditi neke kombinacije? Ne, bit će najneizvjesniji izbor i sigurno zbog situacije, jer smo stvarno, i to je većini puka i u ovoj običnoj komunikaciji koju susrećem ili onima koji su bili
rekao bih, drogirani vjernici, ako mogu tako reći, HDZ-a, već se njima to obija o glavu i ljudi su progledali, tako da će izbori će biti dramatični i za koaliciju pitanje kako će biti. Ali načelno, ako ostane Plenković na čelu HDZ-a, ako on bude kao i do sada kadrirao na izborima, a kako on kadrira vidjeli smo najviše na prošlim euro izborima, i o tome sam tada pisao i u nekim emisijama govorio, naravno koliko nije imalo nekog većeg odjeka ili učinka, ali treba govoriti pa makar i kap, bila kad se radi o tome, dakle on je već tada, dakle on je doveden da ubije Tuđmanov HDZ pojednostavljeno. I već na toj listi stavio je 4 mladca s kojima može manipulirati, a nije stavio iskusnije ljude, ove starije HDZ-ovce, jer njih mora očistiti, tako da je doživio katastrofu na tim izborima. To znači ista metodologija će biti i na sljedećim izborima, ako on bude odlučivao listama i ako ostane, on neće zbog uspjeha HDZ-a na listu propustiti ljude koje ne kontrolira potpuno. A kakve potencijale od vaše stranke Domovinskog pokreta? Pa mislim da je to... Što očekujete, koliko? Pa očekujemo s jedne strane, zbog toga što je to zapravo jedina stranka koja do sad, broj jedan, dakle to je mlada stranka, jedina stranka koja čak i ovim manipuliranim istraživanjima jedina koja raste, kad se uđe u strukturu stranke, evo da govorimo o predsjedništvu, koje je najvažnije, rekao bih, kolektivno tijelo, tamo ima najviše branitelja, kad se uđe u čelnoga čovjeka, dakle gospodin Penava je mlad čovjek i čak u ovim okolnostima svih napada na njega, on već nekoliko godina dobiva titulu, dakle, najuspješnijeg gradonačelnika, odnosno najuspješnijeg grada, i na tom uzorku, a u Vukovaru je najteže biti uspješan od izbora, biti izabran, pa do, dakle, da ne ulazimo u razloge, i već je tu dokazao tu sposobnost. Drugo, on je Vukovarac u punom smislu simbolike i značenja, isto tako i drugi ljudi koji su u Domovinskom pokretu su domoljubi, to je nedvojbeno, evo i to čak mogu osobno svjedočiti. E sad, koliko će se prostora osvojiti, međutim, isto tako okolnostima idu na ruku, jer rekao bi da sve ostalo što se nudi ili je već potrošeno ili je kompromitirano sa već određenim prigodama koje su imali. Drugo, mi smo jedna stranka koja neprekidno i sve više raste, sve veća navala je na učlanjivanje, to znači zadobili smo prepoznatljivost i rekao bi da će Domovinski biti najveće iznenađenje ovih narednog izbornog ciklusa. Gospodin Jurčić, hvala vam lijepo na gostovanju. Evo, hvala vam. Dragi prijatelji, evo toliko za sada. Što reći, dakle, možda ovako, lošem štivu je najlakše suprotstaviti se pomoću dobrog štiva. Antihrvatskom štivu, onom koji afirmira hrvatske nacionalne interese, a evo tu mogu se skromno pohvaliti da ove naše knjige sasvim sigurno su neke od tih koje sudili u takvom procesu, a sad ću vam Beri pustiti jedan kratki uvid na ovu našu zadnju knjigu. Dakle, vidimo se ponovo još jednom ove godine. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata, i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.